Dragi gledoci i slušalci, dobrodošli u drugu sezonu podcasta Biznis Priče. Novu sezonu startujemo u novom prostoru, tako da možete očekivati redovnije Biznis Priče. Za prvu epizodu druge sezone imam jednu ekskluzivu. Čovjek koji je dobro poznat u marketing zajednici, a malo ljudi uopšte zna kako on izgleda, retko gde se pojavljivao, čovjek od koga sam mnogo naučio o marketingu, o biznisu, jedan jedini Stefan Gajić. Stefane, dobrodošao u Biznis Priče. Ćao Vlado, hvala ti što si me zvao. Da li je moguće napraviti karijeru bez eksponiranja, posebno karijeru u marketingu i biznisu, a da se ne eksponiraš, da ljudi uopšte ne znaju da ti postojiš, kako izgledaš? Pa, mislim, tako kako sam napravio neku priču od toga, ispostavlja se da u suštini može. Nisam ni ja baš bio skroz siguran. Bio sam siguran da može se napravi, jer znaš otprilike šta je zaista važno, a šta je šminka u suštini, šta nije baš neophodno. Ja nisam teo tu sad nešto mnogo da se eksponiram, sad, ne znam, se predstavljam da sam, ne znam, ja šta, nego je više bilo kao, ja napišem neke dobre tekstove da dam neku vrednost ljudima i da onako, ja volim da pišem, volim da prodajem, tako da, kao ajde da eto, to su te dve stvari, znači, pišeš neki blog, prodaješ nešto i to mi je, i volim da pišem o tome čime se bavim, mislim, prosto, ajde, kažem, kad vam nešto dobro ide, lako postanete pasionirani oko toga. Znači, ti ne moraš da pokazuješ koliko tebi u životu dobro ide da bi nešto prodao, već uzmeš, napišeš ono što učiš ljude i ako to radi, ljudi će doći i kupiti, ali tako? Da, u suštini, mislim, kad sam krenuo taj blog, nije mi bila neka zamisao da sad zarađujem neke pare od toga ili da napravim neki, ajde kažem, da guruišem tu nešto, nego je više bilo u fazonu kao neka vrsta revolta, znači, ja sam se u tom trenutku već jedno, ne znam, 7, 8, 9 godina bavio marketingom poprilično intenzivno, znači, nije ni stvar u tome da li to radiš onako koliko samo dugo radiš, nego i neka kilometraža, ali i taj intenzitet. Znači, ja sam se u suštini svaki moment koji sam budan razmišljam o tome, pravim neke proizvode, prodajem nešto, tako da mi je to bila neka vrsta više, mislim, prodaja. Znači, ne samo marketing, nego generalno prodaja. Kako nešto da prodate, kako nešto da napravite, kako da zaradite neke pare. Generalno je to nešto bilo što non stop vrtim u glavi i onda ljudi su saznali da se bavim time, tako neko, čime se baviš, bavim se marketingom, počeli su ljudi da me malo preporučuju nekim firmama, Stefan se bavi marketingom, ajde, idi, pričaj s njima, njima treba marketing i tako dalje. I znaš, onda ti kad se pojaviš kao u suštini klinac, znaš, prosto ljudi misle kao... Šta ti znaš, a? Šta ti znaš, mislim, to je naš mentalitet, znaš, ako se ne pojaviš ono sa džipom da se digneš na trotoar i to, ma kakvi, znaš, ono, to je jednostavno plus, što, znaš, kad si klinac, jednostavno to ljudi ne poštuju. Nije da sam ja nešto i to očekivao, ali znao sam šta znam i nije da sam nešto ni mnogo znao, nego prosto, ajde da kažem, to i nekim ljudima kad sam rekao kao, aj sad, ja sam tu kao neki guru za marketing u Srbiji u tom momentu, nije stvar o tome što ja znam mnogo, nego što ostali ne znaju. Što ostali ne znaju. Što je... Naravno, sad ima mnogo više ljudi koji znaju svašta, ali ja sam, eto, relativno rano to počeo i imao sam malo više vremena. Da osvojiš tržište. Jes. Tako da sam bio u dosta firmi, pričao sam s par ljudi koji su, ja sam tad već radio neki svoj posao i to, ali eto, znaš, ljudi te zovu kao, ajde, što da ne pomogne, možda i dodatno napraviš neku dodatnu lovu ili neki posao dodatni razviješ. I prosto je to normalno, znaš, kad nešto znaš i nešto voliš i ljudi te zovu za savjet i tebi prijati u tom smislu, a ja kažem, ne pažnje, nego taj osjećaj da nešto znaš i da te neko pita za neko mišljenje. Međutim, onda sam tu video kako to kod nas otprilike funkcioniše, da je to tržište, marketing tih agencija, generalno dosta degradirano. Ljudi prodaju... Ba da, šminku, inače ima tih velikih agencija koje su samo u fazonu kao foliraju se da zastupaju neke, ne znam, njihove klijente, samo da bi mogli da stave kao mi radimo sa njima, znaš, i tako da te potkopaju sa cenom, dođu, rade za neke toliko sitne, za tako neke smešne pare za koje im se ni ne isplati da rade. Samo da bi uzeli klijente. Samo da bi uzeli klijente, da mogu da kažu, evo mi njih zastupamo ovo, ono. I tu prosto nema prostora za takmičenje. Ti kad dođeš u neku firmu, vidiš kako funkcionišu, šta rade. Ja sam tu više bio kao neka vrsta marketing konsultanta, ne sad da im radim neku operativu, nego dođem i vidim, ovde vam curi, ovde vam curi, ovde su prilike, tu možete napraviti pare. I to su u nekim većim biznisima, vi to vidite relativno lako kad se time bavite, gde su neke propuštene prilike. Tako da, mislim, to sam onda odmah video, to u fazonu, oni ljudi neće da plate, meni se isto ne isplati, mislim, osim da imaš to, da se foliraš, da si nešto što nisi, znaš. I onda sam bio u fazonu kao, majde, sad ću ja krenem da pišem blog, sad, znaš, da ti ne kažem što sam dalje mislio, ali da sam to pozvano kao malo, vrebi. Tako sam malo tu pisao i više kao da imam taj blog u smislu ako neko pogleda, kaže, ovaj dečko se stvarno razume i to je vremenom preraslo nešto drugo, ljudi su to počeli da čitaju, to je bio malo drugi koncept sadržaja, ajde da kažem, znaš, sad postoji YouTube i Instagram. Koje to godine je bio? Kad si krenuo sa blogom? 2017. na primjer. Znači da, pre 4 godine. Znaš, kad imaš jako neke dugačke tekstove, to je ipak malo drugi tip publike, imaš tipove ljudi koji vole da čitaju, imaš ljudi koji vole da gledaju samo videoklipove, imaš ljudi koji vole da slušaju podcastove, imaš neko koji voli da čita knjige, neko voli samo audio knjige, tako da taj tip ljudi koji je čitao te moje blog postove u suštini specifičan, znači to je tip ljudi koji je spreman malo dublje nešto da... I već imaju neku osnovu? Pa nije da su morali da imaju neke osnove, ali su tip ljudi koji je spreman da dublje uđe, znači to nije kao, ajde kažem, znaš oni kratki... Na brzinu da se odgleda... Jeste, oni kratki klipovi na Instagramu ili gde se sve TikToku i to koji se vrte 20-30 sekundi, znači ima i tog tipa sadržaja, ali to je onako dosta, da ne kažem da je površinski, ali privlači jednu drugi tip publike. Koji je više malo površinski, ovo što sam ja pisao, neko koji je spreman da čita tekst od 3, 4, 5 hiljada reči, sad imaš tu ljudi koji kažu ko će ovo da čita, ok, taj mi uopšte nije ni ciljna grupa, nije mi klijent. Znači ti si namenski krenuo da targetiraš tu ciljnu grupu? Pa da, nije da sam ih, da, u suštini nisam ih, sad sam ti rekao šta je posledica bila, nije da sam ja pokušavao njih da gađam, ali ja sam više te tekstove pisao ovako za sebe i sad ispostavilo se da se baš poklopilo da su tip ljudi koji to čitaju su tip ljudi kao ti, znači ljudi koji su spremni mnogo dublje da uđu u neku tematiku što ti je neophodno za neku vrstu uspeha, jer većina ljudi neće ništa da uradi dublje od onog za zagrebu površinu. Koliko ti koristio taj blog za kasni biznis? Znači u kom trenutku si ti kasnije krenuo da profitiraš od direktno bloga? Pa ne znam, na primjer jednog godinu dana kasnije tu je već dosta ljudi krenuo da pita je li imaš još nešto, imaš neki kurs, ja sam tu napravio mailing listu, mislim mailing lista ti je za svaki biznis glavna stvar, znači ja sam se tu već neko vreme bavio i email marketingom, tako da sam bio fazonu daj te ljude koji čitaju da ih prebacimo na mail i onda u stvari glavni sadržaj sam u stvari krenuo da delim s tim ljudima koji su stepen više zainteresovani od ovih koji su na blogu, i onda, znaš, već sam tu vidio, ok, ima toliko ljudi, bla, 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 mogu bi da im prodam neki kurs i zašto bi im pisao dalje za džabe, pošto, kako ti kažem, ne činiš ni uslugu ljudima time što im sve daješ besplatno. Znači, ljudi ipak kad plate nešto, oni se... Imaju odgovornost neku. Jeste, ne znam, komituju se, znaš, tako da ako daju neku lovu, mnogo će predati, slušaju savete, nego ako im deliš sve dž. I ništa, onda sam... Tu mi je određen broj ljudi se prijavio na kurs, to je solidno prošlo, ja sam zadovoljan u suštini. Ima, ajde da kažem, 95% sam zadovoljan, znaš, ali tih 95% je top bilo. I ništa, posle tog prvog kursa, koliko se sećam, znaš, više nisam imao vremena da se bavim time, jer i to je, i guruisanje je, kao što smo se pričali, zezali se, i to je posao, znaš. Znači, gurui imaju svoje muke. I gurui imaju svoje muke. I gurui imaju svoje guruje i ti gurui imaju guruje iznad njih, tako da to je multilevel marketing. Multilevel marketing. Ti si ušao te 2017. u, da kažem, guru priču. Kako je tad situacija bila na domaćem tržištu što se tiče edukacije, ljudi koji prodaju sličan sadržaj ili prodaju kurseve? Danas je situacija, što kažeš, iskaču na svakom koraku. Da, pa to je normalno, znaš, to je normalno da sve više ljudi ulazi u guru priču. Znaš šta, guruisanje je jako profitabilno. Znači, generalno, mnogi mnogo više zarađuju od guruisanja nego od onoga čime se kao zapravo bave, ili guruisanje im je glavni biznis. How to make money. Jeste, znači, ja sam išao, sećam se prije jedno, ne znam kad je to bilo, na primjer, 2015. ili tako nešto, na seminar kod Roberta Kiyosaki, ne znam da si čitao njegove knjige, on je ozbiljan guru. I, znaš, otvorila mi se neka mogućnost za taj seminar i uopšte nisam ni bio zainteresovan za stvari koje će on dalje da prodaje. Samo sam hteo da vidim koja im je metodologija prodaje, kako operu, znaš, koji im je sistem, jako zanimljivo, onako. Oni imaju taj kao high pressure selling, znaš, onako skupe 500 ljudi u prostoriju, svi se onako nabiju, služi, i onda krene taj Kiyosaki kao, mi koji smo ovde, koji stoje na stage-u, napravi ono dva velika ekrana, znaš, onako kao bigger than life, znaš, i on. I onda je upozorno kao, mi smo winnersi, a vi ste losersi, znaš, ako hoćete da ne budete više losersi, dajte $20,000 na sledeći program. Da, da pređete ovde kod nas na ovu stranu. Mislim, sve te njegove knjige su funnel, znaš, kao, sad tvoji gledalci su malo upoznati sa tom terminologijom, pa mogu tako da kažem. Tako da je vrlo zanimljivo to vidjeti. On, na primer, se prodaje kao real estate, kao čovjek koji se obogatio od real estate i tako dalje, ali prodaje knjige od 94. godine i 300 dana u godini na nekoj turi. Samo ide od grada do grada, pravi te seminare, znači ne možda mi dokažeš nikako da više para zarađuje od real estate-a nego koliko zarađuje od guruisanja. Ako ništa drugo, bar se to uzajemno, da me ne sadiš pogrešno, znači nije ni ovo loše, znači nije ni, okej, budi guru, ali ima i nešto na osnovu čega nešto iza... Si ti guru. Jes, na osnovu čega ti sad guruišeš. Te možeš biti guru na osnovu guruisanja. Jes, upravo to ovo što smo pričali kao fake guru je, treba stvarno da imaš nešto ozbiljno, pa okej, možda se i time više ne baviš, da bi se onda 100% posvetio samo ajde da kažem, coachingu i nekom marketingu i tako dalje. U jednom trenutku tvoj kurs koji je kažem, prva stvar koju smo primetili je bio da, ok, pisao si mailom i nismo znali ni kako ti izgledaš, ni gde se pojavljaš, ništa. Međutim, taj stil kako si pisao ti te mailove, kao da smo mi drugari, kao da se mi znamo. Sve je bilo nekako opušteno i posle par mailova ti već kažeš, kao, ovo je nešto, kao, zna priču, ajmo da kupimo nešto od njega. Jeste, pa to je neka ideja i to je zašto je email marketing generalno toliko moćan. Ljudi, znaš, nisu baš sigurni šta je kao newsletter, šta je email marketing, to nisu baš dve iste priče. Newsletter je kao neki pamflet gde vi neke velike korporacije izbacuju, obavještavaju o nekim... Znači, to je gde vi komunicirate kao firma sa velikom kao grupom ljudi, kao da pričate ispred neke publike. Nebitni ste. Pa, da. Nije da ste nebitni, ali nije ta jedan na jedan komunikacija. A vi kad nekom uzmete email adresu, vi ste njima u kući. Znači, to je otprilike kao neki... Prodavac u kući, ja? Da, vi ste njima, znači, ljudi provode najviše vremena u mailu, ok, sigurno ima neke statistike, ne znam, klinci od 20 godina, sigurno, u Srbiji, na primer, možda ni nemaju email adresu i ne provode ni minut, oni su na Instagramu ili gde god je sada, ali te neke publike klijenata, uglavnom, kojima mi hoćemo da prodajemo, koji su već stariji, imaju kreditne kartice, zarađuju neke pare, to je malo starija publika koja ima mailove i ljudi provode u svom inboxu, sad ne znam ako bi malo istražili, ne znam tačno neke brojeve, ali mnogo više vremena od svih drugih društvenih mreža i to je nešto da vi možete na jedan komunikaciju da napravite, iako vi zapravo kad šaljete na mailing listu mailove, šaljete masovno ili na određen segment, znači birate kome hoćete da pošaljete, ali onda kad vam oni odgovore na poruku, dalje imate neku jedan na jedan komunikaciju. To je mnogo ličnije i onda se tu ostvari neki dublji odnos, one kao, ajde da kažem, tri stvari oko prodaje, know, like, trust, znači putem maila vi sve te tri stvari možete da odradite. Know, znači oni steknu utisak da vas poznaju, svidi im se vaš sadržaj, zato što i vi vidite sve, ko otvara mailove, ko ne otvara mailove, kako reaguju, možete svašta tu da optimizujete, da na kraju imate jednu vrstu sekvence koja dokazano funkcioniše i sve možete da istestirate u suštini. Koliko ljudi uopšte koriste? To je koriste, sad ne znaju tu granicu da li newsletter ili mail marketing, ja se prijavim na dosta domaćih da vidim šta se tu radi i većina njih potpada po tu priču newsletter. Znači ti meni nešto šibneš, ja sam nebitan, nema nikakve lične komunikacije i onda s druge strane imaš taj fazon koji si ti krenuo da furaš na mailu, onaj sadržaj koji konvertuje i ti na kraju imaš neku računicu da li tebi to pravi novac ili ti ne pravi. Zašto ljudi kod nas da li ne znaju kako se koristi ili znaju, ali ga koriste na pogrešan način? Zašto ljudi najbolji kanal, generalno besplatan kanal, zašto ljudi to ne koriste kod nas, biznisi? Pa da, dobro si ovo rekao, s jedne strane ovo da ljudi imaju utisak da su nebitni ako se šalje, znači oni, ti ako koristiš email marketing na pogrešan način kao newsletter, ti misliš da je to u suštini nebitno, tebi to ispadne isto kao da objaviš Facebook post na... Nema razlike. Jeste. Ali ako ga koristiš na način, ajde da kažem kao tog direct response email marketinga, koji je mnogo veći fokus na sadržaj nego da to sad bude lep email. Znači generalno ljudi se prijave na primjer na MailChimp ili na neki od tih email service providera i vi tu imate te template-ove dizajnove i vi mislite aha, to tako treba da izgleda. I gledate po raznim drugim sajtovima i to tako izgleda i vi pretpostavljate da to tako treba da izgleda. Što se vraćamo na ovo da ljudi ne rade u suštini stvari dubinski. Znači da se pogledaš, vidiš kako je, probaš, radi, ne radi ovo ono i to ti je to. Neće da se grebu ispod površine šta se tu sve dešava. Ja sam u suštini krenuo prvo od učenja copywritinga i onda, znaš, niko ne krene kao aha, email marketing je najbolji, nego ti kreneš da učiš od copywritinga i kroz copywriting vidiš koje su najbolje metodologije prodaje i preko copywritinga dođeš do toga, aha, moraš da skupljaš ljudima mailove, da imaš databazu klijenata, databazu subscribera. To je jedino da si ti, znači to je jedino da si ti zaštićen u suštini. Zaštićen si od svih ovih platformi, ovog big teha, Facebooka, YouTube-a. Ne mogu da ti banuju nalog. Pa da, u suštini, ajde kažem, ne mogu ti ništa. Može tebi neki email service provider da banuje, ali ti imaš listu svoju, možda je uploadaš na drugog email. Tere dalje. Jeste. Taj odnos sa klijentima je možda najprofitabilnija stvar u koju čovjek može da investira. Dok ako je tvoje mesto komunikacije sa tvojim, ajde kažem, sa tvojim publikom je na nekoj tuđoj platformi, na primjer na Facebooku, tebe može u suštini bilo kad Facebook da banuje, verovatno je i hoće u nekom trenutku. Mene su u suštini, eto ja se bavim time 13-14 godina, sad ne, da, od 2000, na primjer, 7-8, mene su svi banovali. Znaš, svako ko je mogao me banovao, znaš. Ne zato što radite nešto pogrešno, znači ne morate ni nužno nešto pogrešno da radite, to je algoritam, to je tamo neko kliknuo neko dugme, oni imaju toliko, nemaju dovoljno tih, ajde kažem, support staffa, tu rade sad neki Indusi, Pakistanci, sad da, razumiješ da sad ne vređam nekoga, ali njih ne interesuje, to je stvar matematike. Ti si nebitan. Jes, algoritam te banovao, ćao, zdravo i tebi ode biznis. Znači, mnogima tako, kako ti kažem, ti dok god si u situaciji da nisi vlasnik svoje baze kupaca, ti nemaš biznis. Znaš, dogod je, recimo ti imaš sad ne znam koliko ljudi na Instagramu ili šta god. 18,3. To je dosta ljudi. Samo na mail. Samo na mail pribacuješ te ljudi. Znači, ako imaš YouTube, znači sve se to koristi. SEO, pay per click, Facebook. Odakle god stigneš, trpaš ljude kad tim svojim nekim stranicama da se prijave na mail i to, ti mailovi su... i ta baza kupaca, odnosi s tim kupcima, to je, ajde kažem, kapital. To je tvoj asset i to ti daje sigurnost. To kažem ovako iz nekog ugla tih banovanja, gde Mislim, opet kažem ti, mene su svugde banovali i to je super. To je super, znači u momentima, ne znam, imao sam neke sajtove sa puno poseta i recimo SEO, rangirani ste na Google-u, dolaze ljudi, klikću, kupuju. Ekstra sve kada ono. Sve ekstra, crc, razumiješ, gotovo. Promenio se algoritam. Banujete, dobiješ neki penal bez ikakvog razloga, dovoljno je neki, ne znam, ruski hakeri da ti linkuju s nekih šija sajtova, oboreti sajt. I ode biznis model. Ode biznis, razumiješ, ti u jednom trenutku imaš, ne znam, 10.000 posta dnevno, sutra imaš 500. Ili još gore, ne izlaziš na Google uopšte. Ljudi te traže, tebe nema. Nema. Tako da, i sad, u čemu je poenta da ti ako imaš što veći broj izvora trafika, znači da imaš posete i plaćene i organske na svim mogućim stranama i da imate dovoljno love da preživite ban. Znači ako vam potpuno je normalno, svako će u nekom trenutku biti banovan sa Google. Svako. To treba shvatiti sa Google i sa Face-a. Svugde. Znači svugde, ako bilo kakav malo ozbiljniji biznis, uopšte ne mora čovjek da sada se bavi nekim mislim, nema triki sajta kockanju, pa da je ne znam ja šta. Da, najnormalnije stvari, garderoba. Bukvalno. Bukvalno da imate sajta kuvanju, vas će banovati. U nekom momentu. A posebno ako ste malo veći. Znači ako ste sitna riba, mislim, alterni ne postojite svejedno. Tu te ne vidi. Ako kreneš da trošiš na reklame, onda ima razni polisi, menja se, nešto što je bilo ok, danas, sutra oni promene, mi smo toliko mali, mi smo svi u suštini nebitne, sitne ribe za te, znači, Facebook hoće da, Facebook i Google, na primjer, isto, izvini, oni su na početku obožavali te male biznise, direct response marketing, znači, u suštini od njih su razvili posao. I sad onda, ista je stvar sa Amazonom. Amazon je isto tako, znači ima ljudi koji su, recimo Amazon afilijeti su izgradili Amazon. Generalno, neko ima sad, sećam se bio neki guru kao Kitchen Knife Guru ili tako nešto i sad on je sajt koji pravi super detaljne reviewove svakog mogućeg noža i čovjek ipak donosi neku vrednost, jer ti ćeš lakše da napraviš odluku, aha, ovaj čovjek je ekspert za noževe, i on ti pomogne da li da kupiš ovaj nož ili da kupiš onaj nož. I ti sad kad dođeš kod njega na sajt... Amazon sve. Da, klikneš, sve pročitaš, klikneš dugme, odeš na Amazon, kupiš i on čovjek dobije, koliko su tad bili ti procenti, 5 do 7%, šta god da kupiš. I sad ima, na primjer, neki nož od $100, $7 njemu, svaki dan mu dolazi ne znam koliko hiljada ljudi sa Google-a. I oni samo su u jednom trenutku promenili model i taj affiliate commission je postao 0,5%. Nešto baš bedno. Da, nisam 100% sad, ajde, neko će... Zavisi od oblasti isto, da. Jeste, može sad neko da iz Google-a pa da ispane, nisam, ali tako sam, nisam konkretno bio u tom... Jedno vreme sam radio taj Amazon affiliate preko nekog sajta, ali to se u suštini desilo. Znači, oni te iskoriste da izgrade svoju platformu, oni će tako i sve mali igrači u suštini, a mali igrači su i ljudi koji troše $1 milion mesečno na Facebooku. Dok nije milijarda. Jeste, zato što tu u jednom momentu šta će da se bakću s nama, samo stavi ono Coca-Cola na Facebook, Coca-Cola, Sony, Samsung. Teraj. Jeste. Tako da, to je, ovo ću kažem da je online marketing jedna defanzivna igra. Mislim, radite i napad, ali morate sve vreme da bukvalno od svega imate bar po dva. Znači, 2 email service providera, 2 računa u banci, 2 neka sistema naplate, 2 izvora trafika, to je 2 ono, u najgorem slučaju da imate po 2. Tako da u slučaju da recimo... Payment procesor, jedin što prekidamo, ono isto kad banuju PayPal ili... Jeste, pa da, PayPal banuje koga stigne, evo ja sam se isto nešto patio s njima nedavno, ali generalno kad već steknete malo više iskustva, to im je sve normalno. Znači, uopšte nije nikakav problem. Meni je, na primjer, ništa od toga nešto spektakularno ne dotiče, zato što znam da su to sve neki problem. Problem je, svaki biznis ima probleme. I prosto, ako nećete da imate probleme, nemojte se baviti nikakvim biznisom i... Od 9 do 5 i... Pa jeste, mislim, i to ima neke svoje, sad neke druge probleme, ali to je ono, part of doing business... je da imate problem. Ali je važno to što si spomenuo posebno ljudima koji tek ulaze, ono da znaju da će u nekom trenutku da budu banovani, znači nije to ništa, ne treba da napravite nešto, wow, neki prekršaj, dešava se često, čak i greška, niko vas neće slušati, vama ode ceo biznis, tako da ono, savjet, ljudi slušajte taj savjet sve po 2 puta i nema zime, kažem, ljudi se javljaju, ono, prodaju garderobu, ono, to sad banuju maksimalno, ono, odeš Nike, a ne, ono, nemaš ugovor s njima, ajde. Jeste. Nije samo stvar banovanja, nego i generalno promena algoritma, politike, firme, nešto, znači oni, mi koristimo njihove platforme. Znači, Facebook nije naš, mislim, sve te platforme preko kojih skupljate publiku, preko kojih dolazite do trafika, niste vlasnici te platforme, ali ono što jeste vlasnik je direktan kontakt sa publikom ako imate njihove email adrese. Ili brojeve telefona, ili šta god. Ili fizičke adrese, još bolje ako ima fizičke adrese. Pa dođeš na vrata, reku, dobar dan. Da, ali generalno, mislim, ljudi rade i taj... Pre klasičnog email marketinga je bila direktna pošta i to i dalje ljudi rade u Americi, mislim, možda radi i kod nas. Retko kod nas ni email marketing ne rade kako treba, već je to ono sledeći stupanj. I sad Istok je u jednoj od prethodnih epizoda rekao da si ti najbolji copywriter koga on poznaje. Dolazimo sad do toga kako si ti upao u tu priču copywritinga. Pa da, dobro, možda isto malo preterao. Nema, mislim, ok, meni to ide, ali generalno to je nauka gde nikad niste, mislim, generalno isto email marketing, online marketing kako god, nešto što je non stop, znači vi ni u jednom trenutku niste, to se stalno se nešto dešava, non stop učite, nešto i zaboravljate i tako dalje. Tako da je to jedan dug proces gde, pošto se ja ne bavim profesionalno copywritingom, ali ima oni ljudi koji se baš profesionalno bave time, opet i to vam treba nekoliko godina da uopšte znate šta radite. A ja sam, izvini, sad malo sam skrenuo sa teme, ali konkretno si me pitao otkud ja u tome, znači ja sam, kad sam krenuo da vidio sam, ljudi zarađuju pare preko interneta, kako zarađuju pare preko interneta i to nešto sam čitao neku knjigu tipa Millionaire Next Door. The Millionaire Next Door, da. I tu je dalje negde bio podatak da u Americi ima 5 miliona milionera. I ja sam bio pozvao, čekaj bre, 5 miliona njih. Pa da li je moguće? Nema šanse, su svi pametniji od mene. Znači, nema šanse da sam ja gluplji od svih njih. Od 5 miliona ljudi. Da, rekao, mislim, ako može njih 5 miliona, pa ajde, ugurat ću se tu negde, znaš, ono. Mislim da je to važno ako čovjek da shvati u glavi da neko ko je mnogo, ajde kažem, finansijski uspešniji, uopšte ne mora znači da je ta osoba ništa pametnija, nego samo ili su ranije nešto krenuli da rade, ili znaju nešto što vi ne znate. To je to. Znači, tajne. Znaju neke tajne, upravo tako. Tako da sam ja krenuo, kopam po internetu i da vidim gde su te tajne i onda sam vidio ljudi zarađuju pare preko interneta, kako zarađuju, šta se dešava, onda sam ušao u tu tematiku affiliate marketinga pre svega. Ne znam da si čuo, taj Warrior Forum, to je baš bilo popularno, tada ljudi su tu razmenjivali ideje, strategije kako se zarađuje. I onda nakon kratkog vremena vidiš, aha, ok, copywriting je maltene glavni način kako, kad ti je stigao neko na stranicu, kako da ih ubediš da urade, kako da ih ubediš da kliknu tu i da nakon što kliknu da se desi neka transakcija, da konvertujete posetioca u kupca. Tako da sam prirodno iz te potrebe da naučim, ok, kako, sad, pošto sam prvo počeo da gradim neki sajt, SEO, krenuo da mi dolaze posete, i onda kad krenu posete, šta da radite? Šta da radim s njima, da ne gledaju samo. Jeste, ok, klik ću, ali ajde sad, vadite te kartice i... Može i PayPal. Jeste. Tako da je tu prirodno copywriting bio prirodna stvar koja sam nametnula. Ja sam već voleo da pišem, generalno sam voleo da pišem, tako da mi je, i volim da prodajem, volim da pišem, tako da mi je to bio onako idealan spoj. Stavio si sve na jedno mesto, copywriting, od koga si učio copywriting, šta imaš da preporučiš od izvora? Pa, znaš šta, imam svašta, ali generalno, tada sam, kad sam krenuo da pišem copy, Više je bilo da sam tražiti neke template-ove, vidio sam šta funkcioniše i uglavnom radite te kao swipe-ove. Znači vidite, ok, ovo funkcioniše za, ne znam, taj neki preparat, za neki proizvod i vi dekonstruišete taj psihološki šta se dešava. Aha, ovo su napisali zbog toga, ovo su napisali zbog toga. Sada ne kažem da li je on napisao ili ona napisala. Većina, uglavnom su copywritera, ja kažem, muški posao, zato što kako ti kažem, muškarci su uglavnom agresivniji u toj prodaji, onda isto kao što, ne znam, uglavnom prodavci automobila ili nečega su uglavnom osiguranje i tako ti nekih proizvoda gde su ljudi kompetitivni i gde je više kao agresivnija prodaja, iz nekog razloga je tako, znaš, uglavnom su muškarci. Sad kad krenu komentari. Ne kažem da ima naravno žena koja je super prodaju. Žene generalno su mnogo bolje u content marketingu, ipak su nekako više to kao nekako social media i kako... Prefinjenije. Jeste, da, copywriting je dosta onako agresivan i druga stvar što tu je ono u fazonu koliko prodaš, toliko zaradiš. Znači ono kao eat what you kill. Znači dosta je... privlači jedan tip ljudi koji su spremni da rizikuju. I sad, bez ikakvih, znači, potpuno sam, jednostavno, muškarci su tu agresivni, u tom smislu da su spremni da rizikuju, jer ti, ako tvoj copy ne prodaje, ili... Radiš na proviziju, da, nema... Da, dosta onako u tom smislu takav je posao, znaš. I si krenuo start da proučaš one klasike, ljude koji su u toj oblasti, očevi tih oblasti, i dosta ljudi sad iskače kao, evo moj kurs, moj ovo, i uvek sad ljudi krenite od klasika, bombona. Jeste, pa da, znaš, ne znam, nemo sad se setim tačno, ja kažem kao počeo sam odavde, nego više u tom smislu imate, ti sad ako kreneš da čitaš neke knjige o copywritingu ovako, šta će ti? Znaš, malo te ne gledaš kao, zašto? Znači, nego moraš da imaš situaciju ispred sebe. Da primeriš. Imam ovaj proizvod za, ne znam, anticelulit proizvod, kako sad da ga pozicioniram, kako da ga predstavim? I onda kad imaš konkretno taj problem ispred sebe, onda kreneš da, ajde da vidim neku knjigu o copywritingu i sad šta ti prvo izađe na internetu, kreneš od tih knjiga, ja poručim ovo, poručim ono, i konkretno rešavaš određen problem, napišeš copy, krene neki trafik, vidiš reakcije, i onda na osnovu toga vremenom štelaš pa neki sledeći proizvod ili taj postojeći upgrade-uš, i ja sam u suštini na taj način pišući copy za sopstvene neke proizvode i ponude sam, ajde da kažem, napredovao u tome, zato što sam prosto imao situaciju da moram da konvertujem taj trafik, znaš. Jednom sam našao da si tu spomenuo da se taj model zove kamikaza, imaš ljude koji jedan kurs, drugi, treći, idemo kursevi, knjige, sve to drugo, i onda imaš drugi pristup gde ti upadeš u neku priču, ne znaš ništa i onda kreneš u toku da se edukuješ, znači dok si u praksi. Jeste, pa mislim, kako ti kažem, ja sam krenuo preko s tim online marketingom, ja kažem, zarađivanje para preko interneta, od kuće, bukvalno sam $5, ma nije ni $5, bilo je uzeo sam tad su bili bloger, blogspot kao sajtovi, prve pare sam zaradio od toga, onda od tih para sam kupio prvi domen i krenuo tako da razvijam te sajtove, i onda to je otprilike to, tako da sad da se setim zašto je to povezano s ovim prethodnim što si me pitao, ali otprilike kad si u situaciji da moraš da zaradiš, to ti je odlična situacija. Mislim, neko misli to nije dobra situacija, zapravo je sjajna, terate da razmišljaš, da praviš rešenje. S druge strane imaš komociju, nemam nikakav problem, učiću, pa ću kad budem spreman. Koji je trenutak kad si ti spreman da kreneš u akciju? Da, nikad, mislim... Da li ćeš nekad naučiti sve ono što... Da, neko ko čeka, kao ajde da budem spreman, znači najbolji način budeš spreman je imaš račune i moraš nešto da kupiš da jedeš, tako da mislim da me ne shvatiš pogrešno, nisam ja sad bio u toj situaciji, ja sam više bio u situaciji da, mislim, donekle ja sam otišao da studiram u inostranstvo i, znaš, kad živiš negdje u zapadnoj Evropi, treba ti lova, tamo je sve skupo, tako da, znaš, imao sam opciju studiraš i, ne znam, radiš u nekom pubu ili tako nešto, ili studiraš i udaraš u tastaturu i daj da izađu neke pare iz ovog ekrana. Šta je bolje. Da, tako da Mislim, ja sam bio u toj situaciji da nisam ni uspeo ni posao u nekom pubu da dobijem, bio sam sigurno na 40 mesta sa CV-em, to je bilo, to je to 2008-2009 bila je kriza, tako da sve je bilo onako nekako stalo i bio sam u situaciji ili ću krenem da zarađujem sad pare preko interneta ili sam, znaš, ozbiljno sam frci, znaš. Tako da je taj pritisak je odličan da te natera da nemaš ti sad to vremena da razmišljaš daj da što više poseta, šta bi ti ljudi hteli da kupe i tako, znaš, tako najbrže učiš. I u suštini sam stalno bio u toj situaciji da sam sebe stavljao u poziciju da imaš neki problem da rešiš. Time što stalno isprobavaš nešto novo. Jer ti ako razvijaš neke ideje, razvijaš posao, ti ćeš stalno da se susrećeš, aha, a šta sad? I tako kad, to je, na primjer, onaj Seth Godin iz, znaš onog Seth Godina? Kako ne pčela ovog Seta. On je, ono, godfather marketinga. Ima nekoj knjizi, ne mogu setim ko je sad konkretno, a ne, neki podcast sam slušao s njim, gde je otprilike rekao da vaš posao svaki dan je da uradite nešto novo, da napravite neku grešku, da uradite nešto što, da nešto pogrešite. Tako da, ako dođete svaki dan na posao i radite potpuno istu stvar, nemate, ne znam, 10 godina iskustva, nego imate 10 godina puta 1 godina, znaš, kako se to već kaže, svaki put radiš istu stvar, zapravo nemaš 10 godina... Ali lepše zvuči 10 godina. Jeste, zvuči lepo 10 godina, ali znači ti si 1 godinu 10 puta imao, umesto da si imao 10 godina gde kontinuirano evoluiraš i učiš nešto novo, time što se staviš u situaciju da se susrećeš sa novim problemima. Tako da... Zanimljiv pristup, da, to, ali redko ko gleda to na taj način da, ono, kao ja 10 godina radim istu stvar, nema veze, ono, 10 godina iskustva, računa se. Ti si dao jedan, ljudi me pitaju kako startovati sa... digitalni marketingom, iako ne voliš taj termin, ono digitalni, dao si jedan odličan članak, napisao si kako naučiti digitalni marketing za godinu dana, znači dao si 10 koraka akcionih, jel važi i dalje taj članak, ja ću staviti u komentaru. Pa, znaš šta, verovatno važi, to ti kažem iskreno, nemoj setim šta sam napisao, ali... Kupi Kindle. Da, dobar je naslov, znači naslov teksta je... Bombastičan. Dobar, ljudi vole to, ono, 10, znači, ono... To je to, znaš, moraš da imaš neki dobar headline, dobar naslov, zato što ta jedna stvar, istu stvar, potpuno različiti efekat imaš na osnovu toga kako si ga upakovao, kako si ga prezentovao. Mogu je da bude mnogo dosadno i niko da ne uđe na njega. Pa da, mislim, dobro, ajde, sad ne usetim konkretno tog teksta, ali mislim, naslov kao naslov je... Naslov je bio ono za godinu dana, nauči sve, besplatno. Šta je bilo kao, kako se godinu naučiš? Kupiš Kindle, skineš one knjige, zakupiš domen, kreneš da pišeš. Odlično, baš tako. Znači, praksa nema ono, pročite 10 knjiga, nego hoćeš da učiš kopiju, znači, treba ti jedna knjiga da kreneš da pišeš. Džaba ti 10 knjiga ako nisi napisao stranicu. Jeste, tebi čitanje knjige onako kao zarad kao ajde da čitam knjigu, nema nikako, to je potpuno besmisleno ako ti nisi konstantno u problemima, zato što onda to što pročitaš u knjizi tebi, ti u suštini možeš jednu knjigu pročitaš sad i za 5 godina i imaćeš potpuno drugi kontekst, jer u tom momentu imaš neke potpuno druge probleme i neke druge stvari ćeš primetiti u toj nekoj knjizi koja je, ajde da kažemo, kvalitetna, koja daje neku vrednost. Tako da mislim da je poenta da ti moraš da budeš u problemima i da onda tražiš odgovor, ali i da imaš naviku konstantnog čitanja, ali da si paralelno u problemima. Ja, na primjer, svako manje više, aj sad ovih posljednjih mjeseca nemalo sam, nešto sad nisam u rutini, ali generalno svako večer čitam, na primjer, 15 minuta, 20 minuta pre nego što odem u krevet, znači ono, nemam telefon u krevetu. Ali Kindle tu, a? Kindle je tu, čitam 15-20 minuta, zaspim i plus, na primjer, 3-4 puta nedeljno slušam neki podcast, ono, ukombinuješ sa, ako radiš neki trening ili nešto, slušaš pa priloga zapisuješ i ono, kao 2 u 1 nešto napraviš i svi ti podcastovi, knjige, znači to treba ti bude rutina da ti konstantno učiš, ali da... Kako primenjaš ti to, jel, kažem, napišeš to što si rekao, napišeš te beleške, kako primenjaš, imaš neki sistem za primjenu toga? Pa, uglavnom, znaš, slušaš nešto ili čitaš nešto i onda imaš tu negde papir, ja uvijek imam, ono, gomilu svezaka koje bukvalno samo puniš sve vreme i sve zapisuješ, ali opet ako imaš neki biznis, ako imaš neki proizvod, tebi će onda, ti si znači automatski si u problemima i čim puniš mozak nekim pozitivnim, slušaš kao evo na primjer ovaj podcast, znači nekom će to značiti zato što ima gde da primeni, a neko drugi će slušati i uopšte neće čuti istu ideju, neće prepoznati da tu sad bilo nešto što mogu da iskoriste. To je odlična stvar, ako možeš odmah, čuo si ovo, daj da primenimo odmah, imaš pitanja, imaš to je problem u glavi i odgovor se rodi, onako nemaš nikakva pitanja, nije nikakve probleme. Jeste, mislim ja to uglavnom, ajde kažem, bulkujem ga, znaš, znači u fazonu, malo sam ovako slobodnije kada tebe pričam, recimo kad sam ja krenuo marketingom da se bavim, email marketingom, kad su mi krenuli prvi subscriberi, šta sam uradio, uzeo sam i kupio sam 10 knjiga o email marketingu i za mesec dana ih sve pročitao, bukvalno svaku knjigu koja ima na tu temu, ajde da kažem, neke stvari ne možete naučiti iz knjiga, naravno. Znači, neke stvari se dešavaju daleko, više scena iza, kao bilo kom drugom funnelu. Neko ko napiše knjigu o email marketingu, zašto je napisao? Da. Nešto se prodaje posle toga, iza toga, tako. Neće da vam otkriju baš sve što imaju, ali ako pročitate 10 knjiga na jednu temu, znači ako ste spremni dubinski da istražite neku temu, na primjer, od tih 10 knjiga 3 će imati iste informacije, ali vi kad sve to saberete, solidno ćete znanje pokupiti. Onda sam paralelno dok imam taj problem kako dobiti subscribere, šta, sve vreme to iz tih knjiga testiram i primenjujem. I onda to je otprilike to. Nisi učio zarad učenja, pa ako krenem email marketing. Jeste. E sad pazi, znaš šta, ja sam se zeznuo, jer ja sam, na primjer, sa email marketingom prvi put se susreo, na primjer, 2013. Tako nešto. I tad sam već čuo kao the money is in the list, the money is in the list, to je kao termin oko toga. I krenuo sam nešto s mailovima, dobio neke subscribere i dal sam poslao 2-3 mene. Gde su pare? Da, nešto je bilo i kao, ovo je bez veze, znaš. To mi je bar bio neki utisak. I to je bila bukvalno najveća greška. Ne znam kako sam takvu glupost napravio, šteta, nisam imao nekog... Imao sam nekog koga sam kao čitao od nekih ljudi, sad oni ti to kažu, ali ti probaš, zato što je, u čemu je stvar? Ti kad čitaš stvari po internetu i neke savete, ti nešto primeniš kaš ja, pa ovo nije radilo. I ti stekneš vremenom utisak da kome da veruješ, šta radi, šta ne radi i tako dalje. Sad, uopšte nema pravila, to što je nekom nešto radilo ne mora da znači će raditi vama na istom tom biznis konceptu, i obrnuto. To što vama radi ne znači će raditi nekom drugom i postoji tu neki kontekst kako je to primenjeno. Ja sam, na primjer, kad sam krenuo prvi put sa email marketingom, nisam primenio kako treba. I umesto da mi je neko... Da, nema šta da očekuješ to, ali da sam imao nekoga, ja kažem, mentora ili nekog ko mi je dovoljno blizak, ko ima iskustva s tim, ja bi sad, na primjer, nekom rekao, ej, šta radiš? Popravi to, probaj ponovo, nisi dobro uradio. Znaš, a sad mora neko da te stisne i sad ako... nemaš tu situaciju nekog ozbiljnog koji će da te stisne da je to nešto što vredi da se radi, ali niste dobro primenili. Tako da, naravno, šta hoću da kažem, ako nešto ne uspe iz prvog puta, ali ste vi opet na x mesta, opet čujete money is in the list. Znači da ti nešto ne radiš kako treba. Možda vredi, da, kad nešto čujete više puta, možda ipak treba probati nešto iz nekog drugog ugla, možda niste dobro uradili. I to mi se dešavalo i sa nekim drugim, ajde da kažem, delovima cele te kao marketinga generalno, da ako nešto ne radi prvi put, probajte ponovo, ne morate automatski da odustanete i da kažete da to ne funkcioniše. A u kom trenutku si ispravio tu marketing strategiju, to jest email strategiju? Pa eto, na primjer, 2, 3, 4 godine kasnije sad, da, 16. na primjer, sam krenuo agresivnije sa mojim email marketingom. I krenuli su rezultati. Da, mislim, odmah su krenuli rezultati, ja sam uzeo i pročitao sve što je imalo se pročitao o tome i poslušao sve podcastove, sve YouTube klipove. Ljudi su, živimo u tom instant gratifikaciji. Ako ne nađete kroz prvi Google search, odustajete, to je to. Mislim, ljudi misle da je Google jedini način da dođete do nekih informacija. To je, toliko smo po defaultu isprogramirani da mislimo da je izgooglati, ako nema na Google-u Ne postoji. Realno, druga strana ne postoji. Da, ne postoji. Mislim, to je samo jedan od... Da ne kažemo, znači, ljudi stanu posle prva dva rezultata. Da ne pričamo da odu na Google i na 20 načina. I pročitaj 20-30 stranica, zato što ne mora to što je nešto prvo na Google, ne mora automatski da znači da je to najbolji rezultat. Iako te treniraju da imaš takav utisak, ali su ljudi jednostavno lenji i neće dublje da istraže ni jednu temu. I što nije ništa loše, to je nešto što mi koji se bavimo marketingom koristimo. Da, gledaš da eksploatišeš, to je ono što obećavaš ljudima. Brzo, a lako i tako da. Laka lova. Jeste, jeste. To je, takvi smo i naravno dogod to prezentujete relativno realno. To sad više ni ne može se radi i ljudi su to ranije tako reklamirali sve svašta na Facebooku, to su sad sve banovali ajde da kažem te neke claims, znači ako nešto tvrdite što prosto ne možete nikako da deliverujete, da ostvarite. Tu su te ekspres obećanja, ode nalog zbog tih stvari. Jeste, mislim ljudi žele brzo i lako i ljudi koji se bave marketingom to eksploatišu, to što su većina ljudi je tako. Znači programi za mršavljenje, kako da budete fit tako što trenirate 3 puta nedeljno od 5 godina, ko će to da kupi? Mislim, to neće niko, ko će čuknu pilulu i da nastave da jedu burgere i piju Coca-Cola. I za 15 dana ako može. Da, najjače ona ima, znaš, ako dosta tih šala kao before and after, da slici sad kao debeli belac sa leve strane i kao sa samo 15 dana kao nabildovani. Da. Porosla mu kosa samo. Da, mislim, ono, prosto, ali takvi smo, znaš, to je ono što ljudi žele i sad ti dogotovo možda upakoš na način koji nije toliko da ne kažem da zamajavaš. Jeste, znači dogod, jer ono, ne živi se od jedne prodaje. Znaš, što kažu, restoran živi od stalnih gostiju, tako je i u marketingu. Znači, to sam hteo da ti pitam. Da. Možete kratkoročno, ono što kažu, možete neke ljude nekad da zezanete, ali ne možete sve ljude sve vreme da zezanete, tako da to je... Da, stvarno. A gde leži lova ako nije u prvoj prodaji? Pa nije, u prvoj prodaji je retko kada lova. Znači sad to se sve, ranije su stvari bile, ajde kažem, malo drugačije. Klikovi su bili jeftiniji, lakše je bilo doći do ljudi. I lakše i teže. Znači, trenutno je, nikad nije bilo lakše da se pokrene online biznis. Mislim, tehnologija je toliko olakšila taj, ja sam bukvalno, moj nivo znanja korišćenja kompjutera i sad sam onako dosta zaostao za neke stvari, maltene ono da izvučem iz struje. Kadeć, ja. Jeste, kompjuter, kao, znaš, ono ne radi, udariš ga, malo resetuješ, znaš. Sad sam se zabagao, izvini, šta je bilo ono... Klikovi nikad... Da, previše lako. Znači, sad može... Ja kad sam pravio to prvi sajt, to je bilo, to se je raspadalo. Ja kako sam to sastavio, ono, čitao knjige HTML, CSS, sve sam ono, sam nekako sklepao. Ali sad je to 2 klika sajt, ono, YouTube, sve, znači, Facebook, imate sve za... Ne morate budete tehnološki, ne znam ja koliko napredni, da biste ovi dropshipping, ovi storovi koji su to sve... Shopify. Jeste, znači situacija je takva da maltene svako može da napravi, sad to je istovremeno i problem. Maltene svako može, samim tim toliko ima konkurencija da su klikovi skupi, da je pažnja sve skuplja, da je sve teže doći do ljudi. Pažnja je glavna valuta, znači da li možete, jel imate pažnju ljudi ili nemate. Zato opet još jedna stvar zašto je email toliko dobar, jer vi jednom vam neko da e-mail adresu i vi ako dobro komunicirate s tom osobom možete godinama da održavate odnos sa njima i da ponovo kupuju nešto od vas. I tu leži novac. Da, slanje maila vam je džabe. Sad naravno, to je ovo što Seth Godin zove permission marketing. Vama je neko dao dozvolu da se vi marketingujete, da se reklamirate toj osobi. I sad... Sad morate da održite poverenje da biste i dalje, da ne biste izgubili tu dozvolu da se njima reklamirate. I sad naravno njima ulaze sa svih strana drugi ljudi kojima su takođe dali tu istu dozvolu. I onda, ali opet je to nešto što vas više ne košta, ta akvizicija oglasa ako se reklamirate kroz plaćene medije. Mislim, kroz način na koji dolazite do ljudi kroz plaćene oglase. To je potpuno besplatno i kad sam već kod kopija te priče, baš sam isto kapitao ono zašto generalno kompanije, agencije, pojedinci kod nas ne pišu dobar kopij. Znači taj direct response marketing, zašto se ne koristi ako svi znaju da tu leži novac i inače se gleda ono da to bude fancy, dobar dizajn, ta priča generalno ne prodaje. I retko se lati tog posla da ja tebi pišem sad tekst koji će da donese prodaju. A ne, ja ću tebi da izdizajniram nešto, da to dele fancy, ti možda osvojiš neku nagradu za izgled. Zašto se niko ne lati tog posla, ono sad ću ja ti kažem radimo na procenat, evo ovaj kopi će da konvertuje. Zašto je to toliko teško? Pa znaš šta, mislim, generalno sad s jedne strane, ja kažem, edukacije ljudi ne znaju. Znači, u Americi ipak to mnogo popularnije, da nije samo da bude lepo, nego da treba da konvertuje. I oni imaju tu kulturu od prodaje preko direktne pošte. Znači, to kod njih već postoji. Naravno, i kod njih je mnogo veći budžet na velike kompanije. Velike kompanije koje su, ne znam, ja sad lupam, Coca-Cola, to su ti mass marketi, da, znači oni, njima uopšte nije važno, njima je važno samo da su prisutni non stop, da se vrte, da su svugde, da imaju... Njih znaju svi brand marketing i... Da su svugde, izvini, to je, znači, direktan marketing je kao neko tajno oružje malih biznisa. Znači, vi ako ste mali biznis, da je vama važno da vam se taj novac iz marketinga vrati, vi morate da koristite direktan marketing, a to ćemo mnogo ređe da vidimo. Mi ćemo uglavnom da vidimo na TV-u sad taj sve prisutni marketing i uglavnom brand marketing. Gde njima nije ni neophodno da, ne znam sad, ja kažem sad, ako vidiš neki oglas za neku banku, oni hoće se predstaviti kako su oni cool banka, kako su ovakvi, sad ne znam, ili kakav god brand imidž da imaju, oni imaju ogromne budžete i prosto to je, svima treba kredit, svima treba banka, to su, znaš, kako kažem, ne moraš da budeš genija da bi to prodao. A oni plaćaju agencijama dobre sume da bi to neko napravio. Jeste, da napravio to kao nešto kreativno i to je, mislim, njima može da prođe, zato što drugi je to koncept, možete da zamislite koliko para jedna banka zarađuje, oni imaju prostora da gube pare. Mogu da gube pare. Što je u stvari i cilj, trebalo bi bude cilj malih biznisa. Da oni imaju takav, to je sad ovaj drugi deo priče, takav funnel, takav koncept dugoročni, da mogu da priušte da gube novac na inicijalnu transakciju. To je... Znači, kupio sam prvi put, ok, ti si tu u minusu, ali... Jeste, ali znaš da kroz x vremena taj lifetime value klijenta će da bude toliko i vi imate prostora da idete u minus i to je kako u suštini tučete konkurenciju. A niko ne vidi to, retko ko vidi? Retko vidi, ali znači pobednik u tržištu je taj koji može najviše para da potroši. To je to. To kaže ovaj, nisam sad ja to nešto sad izmislio, ovaj Dan Kennedy, ja mislim to propagirao. Ozbiljan mag. Jeste, on je bio fazonu kao whoever can spend the most, taj pobeđuje. E sad, vi morate napraviti funnel i celu priču takvu da vama klijent vredi dovoljno da vi možete da trošite na tu akviziciju. Vi možete da smanjite cenu oglasa, koliko toliko, ali pravi prosto, to ne zavisi od vas. Znači, ok, naravno, dobar oglas, gadžete, dobar targeting, šta god, ali to zavisi od tržišta, od algoritma, od Facebooka, kako god im se promenile stvari, a ne to, ali ono što zavisi od vas, ono gde vi imate mnogo više kontrole šta se desi nakon te prve transakcije ili nakon što postanu subscriberi. Vi tada imate direktnu komunikaciju i to kakvu ćete vi vrednost uspeti da, ne kažem izvučete, ali šta ćete moći da ponudite tim ljudima gde su i oni srećni s tim što kupe i vama da se isplati da ostanete u poslu. To je... Tu 99% ljudi ostavlja lovu na stolu. Ne iskoriste taj deo. Ok, uzeli smo tu, ovo ostalo, znači gde leži stvarno dobra klijenta, kao digli smo ruke od toga. Pa da, mislim, to je generalno u marketingu neki, ajde da kažem, poznati termin da tri puta je skuplje prodati nove mušterije nego postojeći. da li je 3 puta veća vrednost postojeći mušterija od subscribera ili da ne kažem neko ko je ovako kao publika. I to je generalno tačno ako vidite u bilo kom primjeru. Mislim, ako vi imate, ne znam, 10.000 subscribera koji ne plaćaju ništa, nego koji su, ajde kažem, prospekti, i ako imate, ne znam, ajde kažemo da 5% njih je nešto kupilo od vas, to uopšte inače nisu, to su dobri procenti, ali opet zavisi od tržišta i tako dalje, ali recimo to je 10.000, koliko je 5%? 500 ljudi. Tih 500 ljudi verovatno vredi 3 puta više od ovih 10.000. Kao da imate ovde 30.000. To je neki ekvivalent vrednosti. Kad recimo imate sad takav odnos, 10.000 i ovde 500 ljudi, sad napravite neki novi proizvod koji je relevantan svim tim ljudima. Ovih 500 ljudi će verovatno sličan revenju, slično će para doneti kao ovih 10.000. A vidi ti to, imaš 500 ljudi, 9.500 ljudi, trošiš neuporedivo više resursa, energije. To svi rade, da. Oni svi se razbijaju, mislim, ajde kažem, to svi rade, i ja isto to radim. Mislim, i to radim, ali opet, kako mi... Imam u glavi ona da... Kako mi fokus prelazi na klijente, znaš, to je... I što više možeš da sarađuješ sa postojećim klijentima, to ti su stvari veći ti je margina u poslu i možeš opet više sad da trošiš na akviziciju novih, da svoje proizvode dalje reklamiraš što većem segmentu svog toga, da kažem, target publike. To je princip 80-20, ima odlična knjiga, ko nije čitao, Biznis lektira, ovog meseca čitamo lektiru 80-20, Richard Koch. Jeste, dobar je. Riki je dobar, da ti bukvalno kažeš imaš 20% ljudi koji ti donose 80% profita, znači ti onih ostalih 80% gdje ti treba da uložiš energiju, novac, sve, njih možeš da otpišeš i ovamo da burgijaš i ti si zaradio mnogo više nego da si to radio. Jeste, a glavna stvar je, vratit ćemo se na ovih 80-20, sad ćemo da upišemo. Ali generalna stvar prosta, zato što ovde su ljudi već kupili od vas. Znači, ovdje su već ljudi kupili od tebe, već, poverenje, znači već ima poverenje, to više nije pitanje pod uslovom, naravno da ste opravdali to poverenje kroz prvu transakciju. Znači, ako su oni nešto kupili od vas prvi put i vidjeli, ovo nije prevara, ovo funkcioniše, dobili smo rezultate od ovog. Wow, ovo je strava, potpuno je normalno, znači u tom nekoj, lestvici funnelu, potpuno je normalno da će te osobe biti zagrejanije da kupe nešto sledeće od vas. Sad, šta se tu još dešava? Znači, to je, da kažem, da je lifetime value. Sad, šta je zanimljivo? Zanimljivo je da ne morate nužno da krenete sa skupim proizvodima. Dobra stvar je da krenete sa nečim, najmanjim komitmentom. Nešto što je u vašem tržištu prihvatljivo ljudima da plate inicijalno, samo da biste kreirali taj odnos da postoji transakcija, da ti ljudi više nisu prospekti nego su kupci. Makar im prodali nešto za $1, za 100 dinara, svejedno. Znači, sad kad bi bio neki, pet shop ili, nisam baš siguran ko će sve da gleda emisiju, ali pa kome da... Kao kad ti daje klopu, sir da probaš ili nešto. A doduše, ne, ovo je besplatno, da kupiš. Da, moraš da kupiš. Sad, treba imati naravno nešto skroz besplatno, jer ti ljudi plaćaju sa svojim email adresom. Znači, oni plaćaju, vi kad nudite neki free e-book, neki kviz ili šta god da nudite, da oni pređu da postanu subscribersi. Naravno, nikako nemojte da prodajete, prijavi se na moj newsletter, jer mora čovjek da ima... Ko će da se prijavi, šta je to, koja je vrednost? Upravo tako, znači mora da ima konkretno, evo vam ovo konkretno, kako da rešite nešto konkretno za konkretno vreme, to su neke najatraktivnije stvari gde vi nešto... neopipljivo. Sad ću ti kažem kod mene šta piše, pa mi ti reci šta može da se menja. Ja vam ljudi konkretan primer da li valja ili ne valja. Znači, ljudi koji uđu na sajt, ne piše im uđite na mailing listu, već besplatne, sad ću ti kažem samo sekund, ludilo, pa ti možeš da kažeš da li ovo valja ili ne valja. I šta može da se izmeni? Ja možemo na glas da pročitamo. Šaljem na mail besplatne lekcije o Instagram marketingu, biznisu i ličnom razvoju. Šta može tu bolje? Pa nije ti loše. Jel može bolje? Može. Mislim, Ne, znaš kako, znači, ja mislim da je ovo super, s obzirom da će ti verovatno, je li ti ovo landing page konkretno, da plaćaš posete na ovu stranicu? Ne, tu čim, znači, s Instagramu neko uđe, završava na toj stranici. Da, ovo je skroz korektno. Zato što tebi, ako ne, ti si nekog s Instagrama već privukao, već si im dao neku vrednost, već si im se to svidelo, već su stekli... Poverenje. Da, nešto, aha, ovo mi je interesantno, sviđa mi se ovaj brand, kako si se predstavio i tako dalje, i onda... neko ko je spreman onda da klikne dalje na link, ta osoba je već malo zagrejana i onda ovo može da prođe. Ali kada bi bila neka agresivnija kampanja gde imaš samo oglas sa Google-a, Facebooka, bilo kojeg drugog, mislim, nisu naravno to jedine dve platforme, onda treba da bude nešto opipljivije kao što, na primjer, e-book ili kviz ili nešto, ali opet da na kraju dobiju nešto... Checklista neka. Checklista, 7 stvari, kako da 7 načina, 7 Instagram tajni koje će ti pomoći da dobiješ neki konkretan rezultat, na primjer, sad naravno ne sme da bude toliko dugačko, ali možda imaš neki glavni naslov, pa još neki kao podnaslov koji dodatno to objasni. Da, tako nekako bih našao, onako malo... Da, nešto da bude. Ovo su već, kažem, ljudi koji me znaju. Da, top x grešaka ili 7 načina da povećate, da duplirate fanove ili tako nešto. 7 načina da duplirate, aj sad možda neko neće da duplira jer imaju, na primjer, 50. Da, nešto mi ne znači treba puta 1000. Jeste. E sad, opet kažem ti, to je nešto što nekog se bavi tim kreativnom marketingom, oni će, znaš, da krenu da ajde da smislimo nešto, da se rimuje, razumeš? Da. Ali mi koji se bavimo nekim direktnim marketingom da vam je važan rezultat, znači nema teorije da ja na Blitz sad smislim kako bi se zvao taj e-book. Nego ti odradiš istraživanje, vidiš šta ljudi žele, koje probleme imaju ljudi koji hoće da povećaju svoje Instagram fanove, znači totalno uđeš u tu psihologiju i tek onda uzmeš neke dokazane naslove i pokušaš da vidiš da li u neke dokazane naslove možeš da ukomponuješ svoju tematiku i da imaš savršen naslov. E sad, ni taj naslov neće biti savršen. Znači, kad ti kreneš da pustiš posete na tu stranicu, onda možeš da imaš i 2 različita naslova i 2 različita dizajna i tako dalje. Znači, tržište će na kraju da odredi šta je savršeno. Ali to mora se testira, ne znaš ti u startu sad hoće da prođe, ovo neće. Pa da, u suštini, mislim, znaš dovoljno ako ti je već tvoja publika zagrejana i već s njima komuniciraš od prilike, već stekneš neki osjećaj šta će da prođe bolje. Sigurno će bolje da prođe 7 šta god, nego kako da i tako dalje. Mislim, ili tajne da, znaš... Tajne su tajne. Jeste, znači, svi vole tajne, tako da sve tajne Instagram marketinga, ti si... Bravo, to je to, 7, da. Sve tajne internet... Da li su sve tajne? Znači, onda si im previše obećao, a nisu dobili... Nešto, pa kao tajne Instagram... Uzmemo tvoj naziv, najbolji marketing kurs ikada, NMKI. NMKI, da. Kako si to smislio? Zašto si to smislio? Protikažno. Evo se setim, ali... Da, to je bilo veliko obećanje, znaš. Veliko obećanje je bilo koje ime i onda sam, znaš, skraćenica, NMK i relativno lako, ajde da kažem. Treba staviti nešto što, naravno, nije da se lako pamti NMK, znači ne kažem to, ali ta publika koja je mene pratila, njima se svidao taj neki format gde ti kažeš ovo je najjači marketing kurs ikada, NMK i gde ti onda daš mu kao nekako šablonizuješ nastup, jer ti ako nešto daš mu neki naziv koji u suštini, kako ti kažem, kao neki mehanizam ili neki bla bla metoda. Znaš, kao nešto što malo se nema... Provereni sistem. Da, ili nazoveš ga nešto, nemam pojma, bla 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 metoda. X bla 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 formula. Znaš, ako ga tako nazoveš i onda se kao, aha, šta je to? Znaš, ljudi hoće da, čekaj, šta je to? Znaš, mislim sad možda nije baš to, taj efekat. Ali kažem ti da ti možda nalepiš neko ime, nečemu koje može u teoriji da se brendira. Znaš, koji ima taj brandabilni kapacitet, znači recimo to NMKI, iako je realno poluglup naziv, ali može da se brendira, znaš, mogu sam NMKI 2.0, NMKI 2021, znaš, kako god okreneš, možeš da... Da uklopiš i da se brendira. Jeste. Htio sam da kažem nešto za 80-20, ako se setiš. Da, taj Richard Koch ima još jednu knjigu, zove se The Star Principle, i to je jako dobra knjiga. Mislim da je to dobra knjiga. U suštini ne morate baš ni da čitate celu knjigu, on ima i na blogu sažeto, kao što je relativno sažeto šta znači 80-20. 80-20 je vama lako. Jeste, znači vi ako pročitate... A šta je fora s ovim Star Principle? Pa Star Principle je otprilike kako da znate da li ste u dobrom biznisu ili kako da znate da li radite u dobroj firmi, na primjer. Znači, da li radite u firmi koja ide negde. Zato što taj Richard Koch, mogu da izduvam nos samo sekund, svinjam se u publici, bukvalno ubiše me alergije, da izreklamiram sad za alergije. Jel imaš nešto? Pa neću, ko ti ne plate, bre. Pa pitaću ih posle. Šalim se, ali imam, znaš šta, svake godine mislim da bukvalno prepakuju pilule, samo mu daju drugi nazivi kao, ovo sad kupujte. To je za ovu sezonu, a? Jeste, jer prošlo, mislim, dobro, ima tu par njih koji se drže, kao, znaš, koji vjerojatno imaju dobru distribuciju, ali malo pa krene nešto novo. Izvini. Ljudi, morali smo Stefana da isključimo dok ne izduva nos. Evo, uključujemo ga u program, da se čuješ se. Da, znači ta knjiga Star Principle, on otprilike, on je inače radio u tom kao Boston, da li je Bain Consulting, znaš ono ima... Znam kako matrica njihova. Jeste, ima tih tri, četiri kao velike četiri consulting kompanije. On je ceo život radio u tim consulting biznisima. I onda je postao, to na primjer 2000-te krenuo da investira u biznise, i pošto, znaš, kad radiš tako dugo u konsultingu, vidiš ovo radi, ovo ne radi, ovi zarađuju, ovi ne zarađuju, znaš, ono, stekneš punu neku sliku, a? Jeste, i onda on može dobro da proceni koji biznis će da krene, koji neće. Tako da je on kao neka vrsta angel, ono, investitora, i investirao, na primjer, onaj Betfair u Engleskoj. Betfair, da, oni su bili najbogatije porodice možda Engleskoj. Jeste, on je tu uložio, na primjer, 1,5 miliona ili tako nešto. Kaže da je to bilo sve što je tada imao od ušteđevine. I ja mislim da je, na primjer, jedno $100 miliona zaradio od te jedne investicije. I onda, znaš, on je nastavio da investira i maltene ono ima zlatnu, kako se to zove... Izvini, nešto me stiska. Zlatno, ono, gde god je uložio pare je zaradio. Da. Što nisam znao. Da. I tako da, ajde ne kažem na pogađa, jer čovjek ne pogađa, nego ima taj star princip, ali zna kao ovo je kriterijum, to i to. I sad jedan je, mislim da tipa 200, 300, 400 miliona dolara on težak sad kroz te investicije. I sistem mu je da gleda, znači, biznis koji je lider u niši, lider u tržištu, znači bilo koji biznis koji je unutar tog svog segmenta je trenutno prvi. I sad, na primjer, u tom trenutku taj Betfair je bio prvi koji je promenio taj način na koji se tada kladilo. Tako da je u suštini bio lider unutar te neke nove niše koja se tek razvijala. A drugo je da samo tržište raste. Znači, da nevezano za to što ta firma raste unutar tržišta, nego da li ta cela industrija raste konstantno. E sad, pošto je taj online betting je konstantno porast. Jeste, plus oni bili lider u tom tipu online bettinga, znači to se u suštini poklopilo. I to mu je otprilike neka preporuka da dok god se nalazite u industriji koja raste, barem 10% godišnje, plus... da ste lider, da je ta firma konkretno lider u tržištu. Znači, vi ako ste ukrcali na dobar brod, znači na firmu koja je lider u tržištu, plus postoji generalno rast unutar te industrije, onda ste na konju u dobroj se firmi, dok god firma ima, ne znam, 20-30 zaposlenih, da ste među prvim ljudima, onda ste u mnogo bolji poziciji. Vidiš, to nisam znao, knjigu stavim na spisak i već večeras uzimam da prelistam to, odlična preporuka. Hteo sam ti pitan za marketing specijalizaciju, da li u startu treba ići u širinu, ali kasnije kako odabrati svoju nišu, da li treba ići u širinu maksimalno ili laserski fokus i burgija je tu jedna oblast? Pa da, znaš, tu imaš dve škole. Da, i jedno i drugo. Mislim, moje neko iskustvo, znaš, ja sam radio, na primjer, jedno sigurno desetak nekih biznisa, a to nam oni nazovem su biznisi, više su kao oferi, imaš neke sajte, imaš neke ponude, dogod je to neki kao lifestyle biznis, to nije ozbiljan posao, nego samo imate neku ponudu, imate posete i znaš tako. I to pegla. Da, znači ja sam tu 10-ak stvari radio i sve su one bile u suštini, a ja mogu da kažem da nisam imao ni jedan promašaj. Znaš, nisam imao ni jedan promašaj, sve šta god sam krenuo da radim je prodavalo. I opet to je s jedne strane ozbiljno istraživanje, znači da li ima para, da li ima para u tom tržištu, da li su ljudi spremni da kupe, kako ćete doći do poseta, to sve otprilike morate da vidite, aha, znam kako će doći do poseta, znam kako da se pozicioniram, znam koji da bude proizvod i imate dobar copy, to je onda sigurica da će da se prodaje. Ali opet, kako ti kažem, sam tu pravio razne greške u celom tom procesu, ali sam puno naučio. Znaš, tako da mislim da je dobro ići u tom smislu u širinu, jer ako radite, ne znam, na primjer, 10-ak stvari koje nisu baš potpuno iste, steknete mnogo jedan širi spektar, znate kako stvari da povežete, znate, aha, to će da bude ovako, to će da ovako, kako ti kažem, imaš mnogo više, mnogo širi jedan spektar razumevanja, to, ajde da kažem, to i više ljudi priča o tome. Znaš šta je problem sa specijalizacijom? Iako se copywriting kao specijalizacija, mislim da je to dobro. Znači, copywriting, da se neko specijalizuje u copywriting, jer copywriting je isti bio pre 100 i nešto godina kao što je sada. Ti neka psihologija prodaje ista i to su neke stvari koje su konstantne. I vama se onda isplati da se u tako nečemu, ja kažem, specijalizujete, zato što je to znanje koje je univerzalno primenjivo i prosto bolje razumete celokupno prodaju. A da li može veštačka inteligencija da sad premaši za copywriting? Pa, znaš šta, prave razne ima onaj, kako se zove, onaj John Bensonov, onaj Copy Pro, AI, tako se valjda zove, znači ima dosta njih koji to prave, kopiraju, ima nekih tih šablona, znači, možda je nekom to ok, znaš, mislim, meni se čini da se svakom ko se bavi marketingom mora istovremeno da nauči copywriting. I dobra je stvar u suštini da vi sve, ajde kažem da vi sad pravite kuću. Vi ako ste neki majstor koji u suštini 90% kuće možete sami da napravite. Ne mora da znači da ćete vi sve praviti sami, ali ako ste jednom, dva put, tri put napravili celu kuću sami, kakva god da je, funkcionalna je bila, vi ste full stack. Full stack, znači bilo koji biznis, ja na primjer jedna stvar koju nikad nisam programiranje, to jednostavno mi nije išlo, to sam uvek radio s nekim programerima, ali generalno 90% drugih stvari sam u stanju i sam da radim. A važno je da to neko vaše znanje bude vrednije, znači copywriting kao jedno od najvrednijih, znači to je najskuplje ako hoćete dobro copywritera da angažujete. Tu neku jako skupu stvar imate sami u bilo kom, znači ne morate u svakom momentu, ja moramo sad da promenimo, daj da nađemo copywritera. Ako znate to i sami da odradite. I mislim da to nije neka, sad ne znam nija kakva nauka, svako može da nauči manje više bilo šta. Dolazimo tu problem sad, ok, ti znaš bukvalno ceo biznis koji pokrećeš da odrediš sam, međutim sad kad dođe period za skaliranje, da li upadaš u tu zamku da sad odradit ću ja to, jel može to da se skalira ili kako zaposliti te ljude, Pa da, mislim, zato što, znači, konkretno specijalizacija ili kao sve pomalo. Znači, mislim da je potrebno i jedno i drugo, a nije da je nemoguće. Znači, nećete vi, ako hoćete da imate kao biznis, znači, vi prosto, verovatno kao biznis owner, nećete nikad imati 100% specijalizaciju. Znači, to možete ako ste kao individualni... Freelancer. Jeste, ako ste freelance copywriter, to vam je zanat, to vam je specijalizacija i to ljudi žive jako lepo od toga. Ali vam opet to otvara mogućnost da možete da imate i svoje proizvode i tako dalje. Tako da mislim da je dobro biti kompetentan u što više stvari, a da nekoliko stvari radite, ako ne na tom savršenom nivou, bar na nekom onako da ste mnogo jači u nekoliko oblasti. Da vam to daje onako jedan dobar balans. I sad kad angažujete ljude, isto umete ljudima da objasnite, znate, lakše ćete naći nekog ako razumete i sami tu materiju. Ajde kažem, ne može neko da vas zeza tek tako za nešto. I sad kad pričam o marketingu, negde sam pročitao da ako je dobra marketing strategija, ne postoji limit za budžet. Znaš, imamo budžet za marketing tolike. Ako tebi taj marketing pravi novac, zašto bi ga ograničavao? Da, pa... U suštini, tu sa ajde kažem, to je bila popularna reč ovih godina skaliranja generalno. Nije baš onako, ne znam koji je termin matematički za to, nije, ne znam, ako uložite 100, sad jednostavno trošite 1000. Ili ako trošite 1000, sad jednostavno trošite 100.000. Znači, jednostavno nije baš toliko automatski isto da će sa većom potrošnjom na marketing budžet. Da skače, da. Jeste, ne znači ćete biti isto toliko profitabilni. Ali, da, potrebno je nešto da potrošite da biste videli koje odgovor dobijate od tržišta. I onda shodno tome da prilog, ok, ovo se uopšte ne isplati, ili ok, ovo pokazuje neki potencijal, ajde možemo ovo da nekako optimizujemo, ili ok, da probamo neki potpuno drugi pristup, ovo se, znaš. Da. Tako da, sad, vi sve vreme pokušavate da izgradite sistem gde vi možete da skalirate, da trošite. Predvidite. Yes, a opet sad zavisi na kom tržištu radite. Ne znam, ako ste vodoinstalater u Beogradu, jedino da idete, krenete da lupate cevi ljudima, znaš, koliko ima popravke, ima, znaš, koliko ima da se radi, znaš. Nije skalabilan biznis. Jeste, tako da mislim da je u tom smislu potrebno biti realan, zavisno od toga šta radite, koliko ima smisla juriti tu neku skalabilnost. Ti si čovjek koji je uložio IHH u edukacije, u programe, išao si na neki od najboljih coachinga, kod gurua i gurova, izdržavao si ih bukvalno. Šta možeš da izdvojiš iz tog iskustva, neku edukaciju ili neki utisak, koji je tebi, wow, koji ti je promenio karijeru? Pa kako ti kažem, znači... Prva stvar je da nema nikad kraja, da si ti konstantno čitaš, konstantno učiš, da ni u jednom momentu ti sad kao, znači ja se ne osjećam da ne znam ja koliko znam o marketingu, jer vidim ljude koji znaju 10 puta više od mene i stalno gledam i učim dalje od tih ljudi. Jes, znači prosto i ti ljudi uče od nekih ljudi, znači uglavnom znači koncept je mastermind, znači mastermind je koncept gde nije moguće niti realno da jedna osoba kao neki Uber guru zna sve. Pošto tu toliko oblasti ima i toliko se stvari menja da niko ne zna sve. Znači jednostavno vi morate da imate mrežu kolega, eksperata i da se, znači mislim da u tom smislu networking i povezivanje s ljudima koji rade slične stvari, ti ljudi sve znaju godinu dana, 2 godine pre nego što to zna neko drugi. Zašto bi neko ko, ne znam ja koje pare zarađuje preko koristeći razne marketing tehnike, pisao sad blog o tome i čovjek, ljudi zauzeti zarađivanje, nema šta će sad oni idu, znaš, osim kao neki, ako si guru i edukuješ druge, ok, znaš, možeš ti da saznaš pa da prepričavaš i da prepakuješ i tako dalje, ali ljudi koji su ozbiljno u poslu, to je sve jedan krug ljudi, taj direct response marketing community u Americi, odakle to, ajde kažem, potiče ceo taj svet. To je krug ljudi od, ne znam, ima onaj Traffic and Conversion Summit, ima tih raznih dešavanja u Americi, tih konferencija raznih. To je, ne znam, 10, 20, 30.000 ljudi koji se umreženi, koji su umreženi, koji se druže, koji razmenjuju razne insajderske informacije, metodologije i tu ima, aj sad, teo si da ti kažem konkretno, recimo to je ovaj Rich Shefren. On je. Rich Shefren i njegov Manifest. Jeste. Internet Marketing Manifest. To mi je recimo jedan od glavnih gurua i taj konkretno njegov taj dokument koji je otprilike priča o tome. To je naravno isto kao lead magnet, znači taj njegov Internet Marketing Manifesto. To su ti ljudi, znaš, Agora, to je Agora Financial Publishing, oni imaju svoje gurue koje promovišu, to je taj financial publishing, kako da, znači ljudi u Americi zarađuju pare i osim od tih para koje zarade moraju da ulože negde u berzu non stop i sad gde da ulože pare, nemaju vremena da se bave ceo dan da gledaju u berzu, jer imaju svoje regularne poslove, ali im treba neko da ih posavetuje, tutni ovde, gurni, znaš. I oni su spremni da plate informacije, da ih neki ekspert savetuje gde da ulože novac. I sad, malo sam skrenuo s teme. A gore lider u tome? Jeste. Znači, uglavnom, znači, najveće pare su u financijama i u healthu. Znači, generalno, health i financije, to su dva glavna tržišta, jer je mass market, ljudi hoće da, svi hoće da zarađuju više para i svi hoće da žive duže i tako dalje, da. Izgledaju lepše, žive duže i tako. E, sad, znači, taj, njegov taj internet marketing manifest otprilike govori o tome kako su ljudi nisu preduzetnici, nego su više kao opportunity seekeri. Znači, ti kao neko ko traži, ja sam ranije bio u tom fazonu i to je isto, mislim, normalno, ti kad skapiraš kako da dovlačiš trafik, kako da nađeš tržište, ti vidiš pare svugde. Gde god pogledaš, jao, vidi, ovde je rupa u tržištu, ovde je rupa u tržištu, ovde je rupa u tržištu. Znači, samo vidiš rupa u tržištu i kažeš, gde preda kopam? Znači, prosto ne znaš odakle da kreneš, a ti kad kreneš nešto, to uvek naravno bude teže nego što si pretpostavio, ipak ima tu više posla, ali sve vreme dok si tu, ti kao, jao, pa propašće mi ovo lova. Jao, evo ga, kripto, vamo, forex, dropshipping, šta pre da krenem? Jeste. I to su ti opportunity seekeri, a ono što je njegova ideja je bila da ne budeš opportunity seeker, nego da budeš strateški preduzetnik, kao strategic entrepreneur, kako da razmišljaš 5-10 godina unapred kad radiš posao, da ne gledaš kratkoročno, da gledaš, ok, da li ovaj posao ima perspektivu da i za 10 godina, zašto se sad maltretiram, pravim ovo, ako neću da kapje lova posle x godina. Znači, to je više ta neka perspektiva ulaganja i da ti kreiraš u stvari biznis, a ne samo offer, ne samo jednu ponudu za ljude da kupe još nešto. I metodologija njegova generalno je da nađeš gladno tržište i da tu kopaš do zauvek. Znači, nađeš gde ima ljudi da su, recimo, health, pa onda neka niša unutar health i samo nastaviš tu da... U dubinu. Jeste, znači, umesto da ljudima da prodaš jednu stvar, pa onda potpuno neku drugu stvar da prodaš nekim drugim ljudima, ti uzmeš i imaš 50, 10, 15, 20 proizvoda koje prodaješ, primjer radi, evo, ne znam sad, primjer Apple. Znači, oni su krenuli od kompjutera, pa su rekli šta još ti ljudi hoće, ok, imaju desktop kompjuter, ajde sad hoćemo i laptopove, pa ajde sad telefoni, pa koliko više ima gadžeta, ne znam šta sve. Tableti, olovke, slušalice, šta god. Znači, i sad poenta je da oni mogu da gube pare od prodaje laptopa. Mislim, prosto da ne veruješ da je jedan, ne znam, iPhone, sad ne znam koliko košta, 1000 evra, koliko košta sad neki novi model iPhona, kako je moguće da taj telefon košta kao laptop? Dobro, sad su i laptopovi poskupili, ali to je neka logika da ti i sad, ne kupiš ti samo jedan laptop, ne kupiš samo jedan telefon, nego već posle 2 godine, ako ti se nije pokvario ono software, na obnove, krene ti baguje, bla, bla, bla. Daj šta je novo i to je neka metodologija da ti strateški praviš neki biznis, umesto samo je napravili smo nov telefon, kupite ga i to je to. I to je taj princip koji on propagira. Da, i za da je to nešto što nije rezervisano samo za velike korporacije koje imaju ne znam koliko bilijardi i fundinga i mogu da... Nešto sam pre neki dan video, nešto mi skočilo vjerojatno na Instagramu, neki... To je neka druga tema, sam teo da uđem oko tog korišćenja interneta, ali nemamo toliko vremena. Ma de ne. Bilo nešto, sad piše ne znam koje sve firme, i koje su sve te firme u gubicima. Znači, to je fora s tim velikim firmama koje... Imaju lufta da gube pare, da oni stalno rade, vidi, na primjer, Twitter. Sad, nešto mi jedan druga rekao... Uber. Da, 100 tih velikih firmi, gde je poenta samo da ovi prvi investitori izvuku lovu, ako on to ovih koji dođu na kraju lanca ishrane. Kao piramida. To kad izađe na berzu, ti si stigao poslednji tu da kao investiraš pare, znaš. Mislim, ne razumim se u to toliko, ali generalno zanimljiv je taj koncept da je poenta samo da zauzmeš tržište iako si neprofitabilan. E sad mi kao neki mali biznis owneri nemamo taj luksus da moraš od prvog dana da budeš profitabilan. Osim ako nemaš investicije da ona te pune. Jeste. E sad, na primjer, zato je dobar SEO i content marketing generalno, zato što tu je zarada nenormalna, tako da je to način da ti kao mali igrač kroz dobar sadržaj možeš da dođeš do kupaca maltene ako sam kreiraš taj sadržaj bez ikakvih investicija. I ti možeš u startu budeš samo odraživ, ne trebaju te investicije, ne moraš da gubiš. Na tim mastermindovima upoznao si ljude koji zarađuju, koji imaju ozbiljne biznise, si primetio nešto da oni rade drugačije, nešto, neki način razmišlja njihov? Da, znači generalno ljudi u Americi, prva razlika je samo u tom mentalitetu. Znači kod nas mentalitet, ne znam, tamo bukvalno ti kad odeš u restoran, nisi se ni okrenuo da je $100. Znači, bukvalno si samo si seo je, znači njihov pojam o novcu je potpuno drugačiji od našeg. Tako da, što kaže jedan moj drugar, kaže, moraš da think biguješ. A to je. Moraš, znaš, tako da oni imaju taj mentalitet, moje neko iskustvo s njima je da su oni spremni totalno smeće da prodaju za velike pare. Meni je to bilo upozorno kao, kako vas nije sramota da prodajete ove neke krđa proizvode za toliku lovu. Ali, znaš, oni jednostavno imaju drugi mentalitet o tome, kao ovo pomaže ljudima, iako, ne znam, jako i procenat ljudi, znaš, traži refund i tako, znaš, tako da su oni dosta tu agresivniji od nas. Ali ono što sam htio da kažem generalno za ljude kod nas, da je jako ograničavajući način razmišljenja da tebi trebaju pare za bilo šta. Znači, tebi uopšte nije neophodno čovjek da ima bilo kakav neki početni kapital, svi ti alati za istraživanje tržišta i da, znači, vi ili kako nam treba kao ideja, samo tražite probleme. Gde su problemi, tu je prilika za neke rešenja, da se nešto ponudi ljudima, da se nešto napravi iz njih. Plus ovo što sam bio spomenuo oko toga da ljudi otvore samo prva dva rezultata na Google. Vi ako odradite ceo taj research za njih i upakujete na jedan atraktivan način, ljudi će da kupe tu skraćenicu, da ne moraju oni da vi im samo uštedite vreme, plus ste sve, sad na primjer, sve što treba da znaju ste spakovali, filtrirali i spremili. Jeste. I ne morate da budete... To je, ajde kažem, jedno ograničenje, ljudi misle, aha, trebao novac, ne trebao novac, treba da kreirate kvalitetan sadržaj, da istražite šta je kvalitetan sadržaj, šta je ljudima relevantno i tako dalje. A druga stvar je da... Drugu stvar sam zaboravio. Nema veze, ali kad kažeš think biguju, šta znači to da ne... Da, pa znaš, što kažu, ako gađaš zvezde, pogodit ćeš mesec. Znači, ne možeš, ako razmišljaš, kako da zaradim lupom 500 evra, nek ti je sa srećem, jednostavno, ne kažem da je to, ali to je naš, znači, ljudi, recimo, meni je to bilo zanimljivo kod ovog Roberta Kiyosakija, mislim da je, iako je prodavac magle, mislim da su mu te knjige dobre za mentalitet, znaš, ti ako vidiš u izlogu nešto i kažeš, ovo košta x, znači, ovo košta, lupam sad, 100 evra, i sad, prosječan čovjek će kaže, ja to ne mogu da priuštim. A njegov predlog je, čekaj, postavi pitanje kako to mogu da priuštim. I to pitanje kako to mogu ti aktivira da mozak krene ti radi i da nalazi razne načine na koje možeš. Tako da isto to u tom finansijskom smislu, da ako čovjek razmišlja, hoću da zaradim, ne mislim čak ni da zaradim, nego da imam takav proizvod ili takav biznis ili šta god, možda čovjek i nešto želi što kad stignete dotle možda uopšte nije to što želite, tako da to nam se menja. Ali ne treba, ako ne kažemo treba se razmišlja veliko, ne treba se razmišlja sitno, to je sigurno. Možda ne treba se kao ja ću sada napravim novi Amazon ili novi Facebook ili tako nešto, ali ne treba ne razmišljati previše sitno, jer onda to je neko moje iskustvo. Jer neće stići ni dotle, već na polovini puta, a nije to rezultat koji si teo. Da, znači sve je moguće dok god modelujete neke ljude koji su to već, nađite nekog ko to već radi i pitajte ih šta, kako, zapanjujuće koliko će ljudi da reaguje. Evo, daću ti primjer, na primjer, taj konkretno zato što sam se setio tog Richarda Koha, zato što sam ja bio dopisivao s njim ne tako davno, konkretno oko neke love. Duša zajamka. Da, ne, u stvari nisam, ja sam upisao više da ga pitam za neki savjet kao menadžment, jer sam, imao sam neki, kao što konstantno imate neki menadžment problem, on se bavi time, čovjek se razume. Tako da sam mu bez veze to pitao i usput sam mu rekao čime se bavim. I čovjek je odmah krenuo da mi nudi lovu. Znaš, mislim, izvini. Tako da, ali šta je poenta priče? Nešto sam ja sad tu nešto, šta god, nego sam poslao čovjeku mail. To je to. Znaš, mislim, čovjek odgovorio, da. Čovjek sa 300 mail. I to koji čovjek, da. Što bi on meni, razumeš, a ti krećeš od pretpostavke... Pa šta će o meni da odgovori? Tako je, šta će o meni da odgovori, što bi je pisao, ali vi ne znate ako ne kucate na vrata i ne pokušavate i ne... Odgovore ne. Odgovore ne mora, okej, sve jedno, ali jednostavno vi vremenom sve bolje procenjujete kako nekoj osobi da priđem, tako da je toj osobi u interesu, znači da nije, to je stvar marketinga, znači da vi ima, ona, recimo isto jako dobra knjiga, 48 zakona moći, Robert Green. Jeste, da. Sad ispada da koristim te metode, ne sjećam ih se svih, ali ima neka, bok te zabagovao mi mozak, šta smo sad pričali oko ovoga? 48, da mu daš neki razlog da ti odgovori. Jeste, znači nemojte nikada prilaziti ljudima, recimo imate s nekim odnos i vi ste sad puno učinili za tu osobu. I sad vama nešto treba. Znaš, sećaš se ono što sam ja tebi učinio, jel bi, lupam sad, ne taj pristup, jel bi mogao da mi pomogneš to zato što, eto, dužni ste mi. To je potpuno, ljudi to apsolutno zaborave sve što se vam, nego treba pričati o budućnosti i kako je u interesu te druge osobe... Korist neko u budućnosti od vas. Da, ili ne samo u budućnosti od vas, nego koja je njihova korist od toga što će vam konkretno pomoći u tom slučaju. Naravno, to je mnogo subtilnije nego vi sad kao, pomozi mi zato što ću ti šta god, ali generalno tako svet funkcioniše da vi... Svi vide neku korist. Da, mislim, to nije... Normalna stvar. Da, ljudi su to predstavili kao da, mislim, potpuno je normalno, znači, jednostavno, imate i neko društvo i prijatelje, ne kažem da se vi sad družite s ljudima i iskoristi, nego zato što imate benefite, razmenjujete vrednost. Znači, vi razmenjujete vrednosti i to mi je baš jedan dobar drugar davno još rekao, njegov otac je jako uticajan negde u Južnoj Americi, nije ni bitno, i onda mi on rekao u nekom trenutku, taj sin njegov mi je rekao, kaže, kontakti ti ne vrede ništa ako nemaš što da ponudiš. Znači, vrlo, to je to. Vrlo zanimljivo. Znači, džabe tebi, ne znam, znaš ovo, znači neće ljudi tebi isto ništa da učine ako nemaju neku korist od tebe, tako da ti, tebi je zadatak da budeš koristan. To ti to. Znači ti što više znaš, što više toga imaš da ponudiš, to su ljudi raspoloženiji sa tobom da imaju neki kontakt ili da ti nešto učine iz prostog razloga što znaju, aha, dobro, to ti je ono kao the rich get richer, znači jednostavno bogatim ljudima preće neko da im kaže, kuća časti večeru, razumiješ što će igra? Jasno. I onda prosto tako je čudno, ali para se na paru lepi i isto tako, ono, znaš ono, kao winner takes all, vi ako ste prvi na Google-u, konverzije su mnogo bolje na prvi rezultat na Google-u nego na drugi rezultat. Zato što ljudi misle, aha, navikli su prvi rezultat, mora da ima neki razlog zašto je prvi veće poverenje, prosto bolje. Jasno, nego drugi. I sad dolazimo do onog trenutka kad si ti izašao iz mora gurua i fokusirao si se samo na svoj biznis. Znači, otišao si u inostranstvo i krenuo da radiš samo na svom biznisu. Možda da kažeš nešto više o tom biznisu? Da, pa da, pričali smo sad o tome ranije, generalno, zašto sam prestao da guruišem, zato što jako je teško istovremeno raditi dve stvari, tri stvari, tako da sam se 100% orijentisao na taj biznis koji imam. U suštini mi radimo kao information publishing, ovo što sam ispominjao, samo što smo to je kao dating industriji, dating i relationship, znači ljudi su zainteresovani za kako da imaju bolju komunikaciju, kako da im bolje funkcioniše veza. I sad ne mogu se sjetim šta si mi tačno pitao. Generalno... Šta radi biznis? Rekao si zbog čega si se fokusirao samo na jednu stvar kao Đoković. Jeste. Pa treba naći te neki rudnik, znači to je masovno tržište, treba naći te neki rudnik i da tu ide tu dubinu, tu maksimalno kopate i da maksimalno zadovoljite to tržište, da tu ljudima pomognete, jer imate i mnogo više, to je sad druga reč od skalabilno leverage-a, znači imate mnogo više moći u tome što još nešto zanimljivo nudite istim ljudima, nego što ćete potpuno neku novu stvar nuditi nekoj publici s kojom nemate nikakav kontakt. Ja sam te pitao baš zašto, krenuo si to da radiš, zašto si 100% batalio, iako si mogao nekako na autopilot da staviš taj kurs i sve to, i on tvoj odgovor je baš bio zanimljiv. Pa da, u smislu možete se fokusirati na, znači, na primjer, taj marketing, kursevi i tako dalje, to je naravno dobra lova i možete to je isto biznis u suštini, ako ga tako kreirate, jeste, ali opet kod nas je isto puno ljudi, jesi na to mislio? Da. Mislim, da, to je ozbiljan posao, ako hoćete to radite kvalitetno, ljudi ima koji su jednostavno full time se bave tim coachingom, tako da ovo čime sam se ja bavio prvo na globalnom tržištu i mnogo je ozbiljnije od lokalnog jeste tržište kod nas i to je otprilike to, znaš, jednostavno ima mnogo bolju perspektivu i... Radi se ceo svijet, ili tako? Jeste. Mislim, to isto, ne znam da li sam spomenuo, ali generalno mnogo je bolje prodajete bilo šta. Mislim, ima prostora kod nas, stvarno ima prostora za neke stvari koje nisu uopšte iskorišćene da se napravi stvarno dobra stvar. Ali generalno raditi sa strancima, raditi na globalnom tržištu je, čini mi se, mnogo bolje. A koliko je teže, koliko je isplativije kad gledaš? I prvo zašto si ti, krenuo si da marketing priča da deliš zašto si orijentisi u startu na domaće tržište, a nisi na strano? Da. Pa isto to, zato što nemoguće na stranom tržištu. Znači, na stranom tržištu ja u suštini nemam nešto spektakularno da ponudim. Tu ima ljudi koji to... koji su se već pozicionirali da ja nisam... da kažem, guru nad gurujima, nemam nikakav neki unique selling point, ne mogu nikako baš, imam neke segmente koji su atraktivni unutar toga, ali opet to je, kad nešto krećete od nule, mislim, svako ko je pokrenuo bilo koji biznis zna da je početak najteži, da je mnogo lakše nešto što već radite duži period razviti dalje nego krenuti nešto od totalne nule. U kojem trenutku si krenuo da skaliraš biznis koji trenutno radiš, pre si radi da kažem sam, dobar deo se završavao i krećemo da širimo to, prvi ljudi upadaju u priču, kako si taj deo izmenadžovao? Pa da, ja sam tu imao pre toga jedan kao neki online magazin i to je bio više kao content site, to sam radio na primjer od 2012. do 2016. Pre nego što su krenuli Facebook, Google i sva ta moguća reklamiranja, tad je još... Mogli ste da pravite odličan novac samo kroz to što imate sajt koji ima kontent. Jesi prodavao tu nešto na sajtu? Jesam. Tu sam prodavao svašta kao affiliate i imao generalno sve moguće banere, AdSense i tako dalje, ali ljudi su se svi prešaltali da se oglašavaju direktno na Facebooku, zašto bi kupovali pojedinačno od određenih sajtova. Plus imali smo samo jedan glavni traffic source koji, kako ti kažem, ako imaš puno poseta, mnogo je važnije da su te posete fokusirane. Bolje da imaš 1000 ljudi koji dolazi samo zbog jednog određenog problema, nego da ti dolazi 1.000.000 sa blica. 100.000 ljudi koji su, upravo tako. Plus, što je najvažnije, treba da imaš svoj proizvod. Znači, ne možeš da zarađuješ samo... Od 0,5 Amazona. Jeste, ne možeš da zarađuješ samo ako to toga što imaš popularan sajt. Znači, ipak kao puno ljudi dolazi... Jeste, znači svi su ljudi na ovim društvenim mrežama, dolaze naravno ljudi na sajtove, ali to monetizovati je skoro pa, kažem, nemoguće, ali ne isplati se. Mnogo je bolje da imate fokusirane ljude koji dolaze zbog određenog problema da kupe određeni proizvod i plus što te vaše bilo koje proizvode mogu i drugi ljudi da promovišu ako imate taj neki affiliate sistem. U kom trenutku si ono, rekao je ko, ovaj biznis već kreće ono dosta da raste, ne mogu ja sve da menadžujem, kako da ono, kako si zaposlili prve ljude, kako si ono menadžovao to? Da, pa znaš kako, ja sam već dugo radio sa ljudima, mislim ono... Imao si saradnike već? Jes, uvijek sam, puno sam radio sa piscima, jer prosto ne možete sve, nisam ni hteo sam da pišem i angažujete eksperte koji se razume u neku tematiku mnogo bolje od vas, ali vi, ako vi radite marketing, znate kako to da prezentujete, kako da upakujete i kako da im date da napišu na način koji će vam olakšati prodaju posle. Kada znate copywriting, vi znate, aha, potrebno je da se u proizvod stave sve te stvari da bi taj proizvod bio mnogo atraktivniji za kupovinu. Mislim, da lakše možete da ga prezentujete, zato što i da donosi ljudima rešenje. Često imate, mislim, u 99% slučajeva imate eksperte za neke teme koji ne znaju kako da prodaju tu svoju ekspertizu. I oni su, njih možete da platite da kreiraju taj sadržaj za vas. Da se profitira na tome. Jeste, znači ne znam sad ako ste vi, na primjer, hoćete napraviti neki fitness trener, na primjer ja sam. Jeste, dođete kod tog fitness trenera i kažete, ja ajde, hoću napravim proizvod, DVD, kurs, knjige i tako dalje, kako da trenirate od kuće. I taj trener, on ima možda svoje klijente i tako dalje, ali ne zna da odradi marketing, ne zna da se pozicionira. Ne zna da proda, ne zna da... Jeste, ali su eksperti u toj svojoj oblasti. I vi njih angažujete i uložite u taj sadržaj sad kakav god deal ste sposobni da izdejstvujete, vaše sadržaje, vaše su prava i vi sad dalje prodajete taj proizvod. Biznis strana, imaš ekspertizu i to je ona formula za uspeh. Znači, mislim, ima eksperta na svaku moguću temu, postoje eksperti koji se bave tom svojom ekspertizom, ne bave se prodajom. Znači, kao kad bi sad dobro, to nije dobar primjer, da neko ko se bavi marketingom, pa uzmete vi da radite marketing za njih, ali ne znam, neko ko se bavi... Pa evo, ishrana ili bilo čim, na primjer, neko ko je zdravstveni ekspert, neki doktor za nešto, ali ljudi su ceo dan rade sa pacijentima. Nemaju. Jeste, vi njih intervjuišete, napravite, pitate ih pitanja, sve upakujete na način koji je dostupan običnim ljudima da kupe, koji je dostupan, znači vi iz marketing ugla gledate kako to njihovo znanje da prezentujete i da upakujete, kako oni često ne znaju kako da prodaju, da se predstave. Oni su eksperti u svojoj oblasti, nisu eksperti u prodaji. I to su velike razlike. To je onaj mit o preduzetništvu gde ljudi, ok, ekspert si, krećeš od toga da ti si ekspert u svojoj oblasti, ti što da napraviš biznis oko te oblasti, što si ti dobar tehničar, to nema veze, on imaš još preduzetnički deo, imaš tehnički deo, imaš menadžer deo, tako da sve to treba upakovati. Koji su sledeći koraci sa infobiznisom? Izvini, samo sekund, pošto si me pitao ovo kako sa ljudima i to, znači... Pazi, ja znači definitivno nisam nikakav neki management ekspert ili guru ili tako da... Zato si našo Koha ovog. Jeste, pa da, znači svako ima svoje probleme. Ja sam klijent za sve te moguće guruje na tu tematiku kako da, ne znam, lupam sad... Vojite tim. Jeste, kako vodite tim, kako angažujete ljude, kako menadžujete ljude. Mislim, i dalje sam amater za to jer prosto nije vam nešto... Kada u nečemu niste prirodno dobri, ja sam dobar kao ajde da kažem, lider ili kao individualni kontributor u nekim oblastima, ali potrebno je da imate ljude u timu koji su eksperti za rad sa ljudima. Prosto treba to je isto, neki ljudi su jednostavno sjajni u menadžmentu i u operativi, takvi su vam ljudi potrebni ili kao partneri ili kao deo tima nekako. Mislim, opet vi morate o tome da razmišljate i da učite i da se razvijete. To su totalno neki drugi nivo komplikacija kad vi imate biznis i operativne troškove i tako. To su neke druge glavobolje, ali to je ako hoćete napraviti nešto mnogo ozbiljnije od nekog, ajde da kažem, lifestyle biznisa. Freelancing. Jeste, sad ne znam, prestalite se na Tajland i... Kucate. Jeste, imate tamo neki određen prihodak. Ok je to, ali vrlo moguće da to nije nešto održivo na duže staze, da. Da ti možda napraviš ono biznis koji funkcioniše bez tebe. Jeste, mislim, znam ljudi koji su napravili jako ozbiljne biznise bez jednog, mislim, hoću ti kažem da se vratim na taj networking, da je to ključno. Znaš, vremenom upoznaš ljude koji se bave sličnim stvarima i vi razmenjujete ideje, mišljenja, i sad oni imaju neki totalno drugi biznis, ali neke stvari su, vi vidite kako bi se vi mogli da modelujete to i kod vas. Tako da ima ljudi koji tako nešto ozbiljno naprave, ali to je retko. Generalno je potrebno više ljudi da bi se napravili nešto ozbiljnije, a opet ja na primjer ne volim generalno da sad pravim neku korporaciju. Jes, ja imam mali tim i dosta freelancera s kojim radimo, tako da smo fleksibilni, ali generalno tu i postoje razni sistemi gde gledaš da budeš efikasan, znaš, da nemaš nepotrebno, znači ljudi generalno ne mora da znači da je veći broj ljudi ikakvo rešenje. A moraš to da menadžuješ, moraš da kontroliš. Jeste, pa da, ali to je, znaš, vremenom razviješ posao i optimizuješ i organizuješ i razmišljaš, tako da ne mora nužno da bude nešto što je jezivo i stresno. I komplikovano. Uopšte ne mora da bude, ali sad opet stvar je koliko se vi komfortno osjećate i kakvo sve znanje imate i koliko vam je bezbedan, da kažem, biznis, sa koliko ste strana. Ja već dovoljno dugo radim da mogu nešto da procenim, aha, ovo je profitabilno ili... Mislim, da. Ne znam da li znam baš konkretno kako da ti odgovorim, ali znaš, učiš, razvijaš se, praviš posao, znaš. I idemo dalje, koji su sledeći koraci za taj biznis, ali imaš nešto na... Pa imam, znaš, znači ja se opet, kažem ti, modelujem neke ljude koji su mnogo dalje od tome od mene, koji su krenuli x godina ranije, imaju više iskustva ili su nešto bolje uradili. I mislim da dok god čovjek vidi potencijal u rastu, da imaš neki zdravi rast i da konstantno imaš šta da unapređuješ, da je to super. Tako da vidim, ne vidim sad... Jel vidiš exit možda neki? Ne vidim, to nije taj klasičan kao start-up tip biznisa, da. Mislim, start-up kao tip biznisa je, kažem ti, ja nikad nisam u suštini bio u tom kao start-up svetu, zato što sam morao uvek da budem profitabilan odmah. U startu, nemaš taj luksu za ono. Jeste, ako si odmah profitabilan, znači dođeš u situaciju da ti nije ti potrebna investicija, zato što, naravno, svima dobro dođe da imaju lufta, da ne moraš da optimizuješ troškove i da razmišljaš, naravno da je mnogo bolje da imaš gomilu love viška kada krećeš, ali to opet se vraćamo, što sam rekao, da nije neophodno, zato što to nekad je odlično nemati para. Jer moraš da se cimaš, da naučiš, da budeš uspešan. Moraš da razmišljaš kako problem da prevaziđeš bez love. Kad dođeš u situaciju da imaš viška para, kažem, da praviš profit, onda... Ne razmišljaš. Možda uđeš u situaciju da samo svaki problem gađaš parama. I tu puno para spiskaš, a nisi morao, besmisleno, zato što te, ajde kažem, zauzet si sa drugim razvijenjem posla i onda nećeš da razmišljaš, bacaš pare na nešto misleći da će pare rešiti problema, a ne mora da znači pomaže, ali nije neophodno i nekad je bolje nemati jer te tera da budeš kreativan. E to startupi treba da nauči iz tog principa, iz principa biznisa, da razmišljaš malo kako da rešiš te probleme, a kad nemaš naravno novce, jer kažem to, ti kad imaš toliko lufta da ok, rešit ćemo to, platit ćemo, ne moraš da razmišljaš za... Pržiš pare, naravno nisu tvoje pare pa možeš da ih pržiš, međutim kad ja sam ušao prvo iz starta priče i onda tvoj jedan komentar kad si mi rekao kao vi ovo ceo kopi koje pišete, više se fancy startup, nema nikakve prodajne tačke i tu smo se zamislili, rekli o stvarima smisla, ajmo da menjamo to i onda smo krenuli da razmišljamo kao biznis, znači nismo startup nego smo biznis i aj kako da budemo profitabilni, kako ovo, i tu nas se promenio skroz se promenila priča, tako da nam je to baš značilo i startupi mogu da nauče mnogo iz toga. Tako da sam ja sad da ulazim ili da te pita neko ko ulazi u svet marketinga kako da naučim marketing, šta da savjetuješ početnicima koji tek ulaze u marketing? Ako mogu da se samo vratim na ovo što si rekao, izvini, pa ćemo se vratiti na ovo što si rekao kod startupa, znači mislim da je, znaš kako, ljudi kod nas, mislim, ne mogu sad kažem baš sve kako je, ali utisak mi je da se mnogo ugledaju na taj, kako taj startup svet funkcioniš u Americi. Znači u Americi ljudi imaju ne znam ja koliko milijardi po tim fandovima, ovo milion, ovde 5 miliona, ovde, znaš ono, nema veze, nije tutne svugde lovu i njemu jedan da mu ispadne Facebook, dovoljno mu je, znači oni imaju jednostavno matematiku, on mora do tad da se otarasi para, to je potpuno drugi svet gde su ljudi spremni da gube pare, i vi uopšte ne morate da imate neku genijalnu ideju, znači tu se kreće od toga fundinga, da uzmete pare, da širite, da zauzmete što veći segment tržišta, što brže moguće, da se pozicionirate pre nego što leti konkurencija. Nema veze što si u minusu. Yes. Znači, sa druge strane, ako nemate, ako uopšte ne razmišljate od opcija, uopšte ne razmišljate, ja sam skoro svaki biznis koji sam smislio ili na osnovu leverage-a koji već imam od nekog postojećeg, gde mogu da se prikačim na nešto što već postoji, ili nešto gde ti u suštini, već sam imao neke svoje pare da uložim u ideje gde možeš da gubiš određen period, ali da kreneš od toga koje ja ideje mogu da nađem za koje mi nije potreban nikakav početni kapital, nego samo energija i znanje u startu. Mislim da je to dobra stvar za ljude kod nas koji ne mogu da dođu do fundinga, da je bolje da razmišljaju tako šta mogu da napravim bez para. A može svašta, mislim. Samo treba znanje, malo vremena, energije. Da, istraživanje, dobro istraživanje i copywriting, prodaje, da umete da dođete do poseta, to je u suštini i da znate kako te posete konvertujete, šta još tim ljudima da ponudite. Da, to je, mislim, ja mu kažem, to je otprilike to, jer toliko ima nijansi. Znaš. Ko odlučuje, šta savjetuješ ovim ljudima koji tek ulaze, a? Pa, mislim, rekao bih im da treba da imaju, znači, što širu sliku, šta je otprilike, ne znam šta bi im rekao sad kad razmislim. Kao ljudi, nađete nešto drugo, a? Da, ima mnogo toga, znaš, zavisi šta hoće da rade, da li hoće da samo rade u toj industriji ili hoće da krenu neki svoj posao, to je ipak malo, znaš... Drugačije tema. Jeste, ali ima dobrih tih nekih opštih knjiga, rekao bih ove od Russell Brunsona, Russell Brunson, Click Funnels. Jeste. Znači on imate 3 dobre knjige, Traffic Secrets, Dotcom Secrets i Expert Secrets, te 3 knjige. Mislim da su one najbolje, generalno najširi spektar. Za biznis online posebno. Jeste, daju jako, jako širok spektar i on se bavio tim, isto bavi direktnim marketingom, tako da mislim da su te 3 knjige super, ono kao opšti pregled stvari. A da je kao i za bilo što drugo potreban dobar mentalitet, da imate dobar pristup prema gubicima. Ne mislim finansijskim gubicima, nego radu u prazno. Znači, da li ste spremni da radite nešto i da od toga bude ništa? Većina ljudi nije. Nije. I traže novu šancu. Ajmo dalje. Jeste. Većina ljudi neće da radi za džabe. A moje neko iskustvo je da je besplatni rad najprofitabilniji. Jer vi morate, znači, da ste spremni da rizikujete, evo sad ću napraviti taj sajt, sad ću promovati, i da sve to uradite i da ne bude od toga ništa. Ali to ako tako posmatrate da od toga jednostavno niste imali ništa. Ali imaš lekciju. Imaš lekciju i to je najčešći slučaj. Znači, meni koji radim ovo dugo, ajde kažem od 10 stvari koje uradim, 5 budu onako kako sam pretpostavio ili bolje, znači uspešno uradim nešto. 5 ništa. Ranije je to bilo, i to je ono, ma možda čak i mi nije takav prosek, ali to je potpuno normalno. Radite 10 stvari, 9 kiksne, ali jednu stvar uradite dobro. I tako radite što više stvari, pokušavate konstantno, pravite greške i s vremenom se taj broj grešaka smanjuje i sve vam je sigurica, sve bolje pogađate. Ali većina ljudi nije spremna da... Imate prazan hod. Jeste. Tako da, to je ono što bih rekao ljudima. Na primjer, te 3 knjige su dobre, ali generalno krenite da učite, znači, od istraživanja tržišta, to je, mislim, broj 1. Ako većina ljudi šta uradi, ovo je dobra ideja, ili ja volim fitness, ili ja volim kuvanje, ne znam, treba da krenem blog o kuvanju. Najgluplja ideja ikad. To je taj preduzetnički mit, ono. Da, znači, mislim, kako ti kažem, ono, znači, to je ono što prodaju, to ti vidiš te profile koji ti, ajde kažem, prodaju to kao radi, ono, kod čega što si... Što voliš. Jeste, mislim, naravno, imaš neke stvari koje tebi prirodno idu bolje nego nekom drugom. Znači, prosto, ako je neko prirodno, ne znam, ono, inženjerski mozak, preće da ide u neke softvere ili tako nešto, nego neko koji jednostavno ne zna ništa o tome, koji je više kreativan, neki tip ličnosti. Znači, naravno, u tom smislu da. Ali u smislu samog odabira tržišta, gledate da je to nešto što su ljudi spremni da kupe i zainteresovani, ima potražnje za tim i ima prostora da se vi probijete. I onda kad krenu rezultati od toga, lako ćete vi postati pasionirani u vezi nečega što vam dobro ide i što pravi rezultati, s čim su naravno ljudi srećni, ti ljudi koji kupuju te proizvode, i vama to daje neku vrstu motivacije i satisfakcije. Znači, su ljudi zadovoljni proizvodima, hvale vas i tako dalje, plus ne radite to za džabe, nego imate dobar biznis od toga. Lako ćete biti motivisani svakog jutra da proverite šta se desilo, kako napredujete i tako. Ali imaš one periode kad nije dobro, kad imaš poteškoća, moraš i te periode da prebrodiš, jer ono kad ti konstanta linija, ništa se ne dešava, ne vidiš progres. Pa da, mislim, to je normalno. Znači, to je normalno da imate takve momente. Jednostavno, šta ćete da uradite? Mislim, to ima neki cit iz neke knjige u fazonu, žali se neko, imam probleme, ja ono kao, pa idi umri. Razumeš, no, tamo na groblju nema niko, ti ljudi nemaju nikakve probleme. Znači, život, posao, to je potpuno normalno da imate probleme i vi ako imate dobar pristup prema tome i to posmatrate, ajde da kažem, da ne bude ono kao guruisanje, kao sve to, kao to su izazovi, kao nisu problemi, ali realno imate neki zdrav pristup prema tome, opet postavite pitanje, ok, imam taj problem, šta da radim, kako da rešim, da li znam neko ko zna, koga mogu da pitam, daj da izgooglam maksimalno, daj da probam ovo, da probam ono, neće se obično problemi sami od sebe nestati. Sad dajem ti, na primjer, prost primjer, mene su banovali sa Google ad account, to je sad poslednjih godina potpuno normalno, znači ljudi su masovno... Koga nisu, da. I sad, šta sam radio? Pravio nove akauntove, banujući 3-4 puta, zovem ljude s Facebooka, ono sad naš tamo radi, niko ti ne odgovara, ti opet poruku odavlje, s ove strane, s ove, terorišeš i odakle god stigneš, zvoni telefon, zove me ljudi, neko sve iz Facebooka. Zuckerberg, dobar dan. Zove što kaže, kao desi cukidaš, da citiram ovo neko daš, ali kao desi cukidaš. Tako da, znači nešto se desi dok god vi nastavite da kucate sa svih mogućih strana, ne radi to, znači neko rešenje sigurno ima. Mislim, mi smo u Srbiji, ako ništa drugo, smo ono ljudi snalažljivi preživljači, ono, to drugi ljudi nemaju taj smisao za to. Tako da, znaš, pokušavate s raznih strana, ja sad nemam nikakve probleme s Facebookom, sve mi super, sve cveta. Mislim, ne kažem, naravno, uvek imate, nije dovoljno profitabilno, treba sad ovako, ajde probamo ovo i tako, izvini. Ali to je neki pristup gde pritom mogu sam, inače me ta žena jedna zvala iz Facebooka i otprilike bio razgovor, na primjer, 3 puta sam nam banovali nalog i svaki put je kao greška. Znaš, uvek ti dođe kao, jao, greška algoritma. Znaš, kaže, izvini, znam da je greška. Pazi, kažu mi kao, znam da je greška, znam da smo mi krivi, ali ništa ne mogu da uradim. Kad ti se 3. put banuje, automatski više nikad ne može se startuje. A ljudi mi odgovore, znaš, odgovore mi, obnovit ćemo ti nalog i nikad ti ga ne obnovi. I sad, znaš, ja sam mogla da kažem, ok, to je to. Gasi priču, prelazimo na... Mote kablove. Jesam, mislim, naravno, imaš alternative i prelaziš na neke druge stvari. Ako ti je samo od jednog izvora poseta, ti zavisi ceo biznis ili od samo... Znači... Jebo biznis, ja. Jesam, upravo tako. Ali stvar je u tome da ne prihvatate ne kao finalni odgovor. Znači, nego pokušate ponovo, ja sam onda... Aj sad, iz nekoliko stvari mi se i nešto posrećilo, što je isto normalno. Potpuno normalno, znači posreći vam se zato što puno od toga radite pa vam se posreći, mislim, ne bi vam se posrećilo da sediš i da... Jeste, morate se staviti u tu poziciju da može da vas ono zvekne ono kosmička sreća. Nema veze, a ovaj sad update i rat između Facebooka i Apple-a, je li uticalo na biznis koliko? Jeste, ali nije, i jeste i nije, nešto nema tu kod trackinga, ali ja sam sad to već... Napravili smo tako da imamo bukvalno mnogo veći broj izvora poseta i jeste, tako da... Spremni ste. Jeste, ali ja sam, Mene, bukvalno sam ona, ravna si crta. Znači, jednostavno, kad se nešto super desi, nisi uopšte srećan, kad se nešto loše desi, uopšte nisi tužan. Sve ti ono, manje više srećan si dok vidiš da napreduješ. Da si uspeo nešto da novo razviješ, da dodaš, da naprediš neki deo sistema, ali... Na dnevnom nivou te to ne dotiče. Jeste, jeste. Na dnevnom nivou je potpuno normalno, sad pretpostavljam, opet ne bavim se time, ali znam da, na primjer, ovi ti traderi i ljudi koji uložu u berzu, kao što je ono kao, sad, nemam neko sad, ne znam ja ko je pozitivno, mislim da čovjek može mnogo više da, ako u sopstveni neki posao investira, nego tamo negde u neke bitcoinove i tako dalje. To. Ali dok god vi nastavljate da radite i da investirate i da posmatrate to kao biznis, a ne samo stranica, landing page i traffic, dok god je to malo neki taj širi kontekst, mnogo ste otporniji na bilo koje promene, algoritama i tako dalje. Znači, Facebook, ne daš se. Da. Za kraj, kad bi imao jedan džinovski billboard, ono, i jednu rečenicu da poručiš masama, znaš šta bi tu pisalo? Kojima sam? Ovih naših 100.000. Naših 100.000. Pričali, ako nema 100.000 bi ova džabe smo da... Nabit ćemo neki bombastičan naslov. To, samo platimo oglase. Pa to će ova. Šalim se. Da, upravo si, dobar naslov. Šta bih, znaš, ne znam šta bih rekao, jer ne znam tačno kome bih, znaš, opet email marketing, zašto je dobro jednom određenom segmentu. Evo, mladima, na primjer, da, ljudima koji ulaze u biznis. Da, pa mladima bih rekao da je recept za uspeh da radite kao konji. To je, mislim, nešto što ljudi nisu svesni toga, jer žele brzo i lako, i to je toliko. Prvo bih rekao, ako mogu, 3 stvari. Ajmo, 3 stvari. Prva stvar, ljudi, lakše pamte 3 stvari. 1, 2, 3. Znači, 1, radite kao konji. To je recept za sve. Je li to fazon Gary Vee ili... Ne znam, ja njega uopšte ne pratim. Mislim, čuo sam se njega, ali... Bukvalno, jel on to kaže? Bolje što ga ne pratiš. Bolje što ga ne pratim, a? Napašće me, znaš, da ima sledbenike, on napravi klip kao... Znaš da su snimili ono, kako se zove, ne znam, jednog prethodnih epizoda je Gligorić i ja pričali baš o Gary Vee-u i oni kao, kako su smeli da napadnu Gary Vee-a i joj, snimili klip, cirkusa, ono. Eto, vidiš. Znači, prva stvar, radite kao konji. Pa jeste, da, mislim, morate budete, da ne shvatate da, iako to ono što se prodaje, to jednostavno nije. Druga stvar, više kreirajte, ili barem isto toliko kreirajte koliko konzumirate. Da, znači, to bih rekao da je sigurica u smislu, sad je Facebook, Instagram, sve, kad vidite ljudi su postali ono, možeš si gledati onaj Social Dilemma i to. Ima neka dobra knjiga, The Shallows i Paradox of Choice. Znači, ima tih stvari da mi smo nesvesni te manipulacije sa telefonima, sa internetom. Vi kad se bavite marketingom, vi ste s ove druge strane i vidite šta se dešava sa te strane kao neko ko radi marketing, i vidite koliko je to jako opasno za um koji nije budan. Znači, ljudi koji jednostavno su zombirani. Mislim da smo ono, nas dvojica, mladi smo, ali smo ipak dovoljno stariji da se sećamo nekog vremena kad je telefon bio ono zeleno i crveno dugme, i tu ajde možda ono Snake i ono Nokia 3310, to je bio neki drugi moment gde ti nisi 24 sata dnevno klik si ono na dugme. Ja, na primjer, Facebook ne koristim uopšte, ništa od toga ne koristim u privatne svrhe, minimalno, samo ono, naravno dopisujem se sa nekim svojim društvom i tako dalje, ali gledam to da držim na apsolutnom minimumu. Znači, uspevaš to da razgraničiš. Da, apsolutno, znači, zato što samo, znaš, ono, ti sad klikćeš i odjedno si... Konzumiraš. Odjedno si kao, čitaš neke vesti, ili si negdje na Facebooku, scrolluješ, i samo si u jednom trenutku kao, šta ja radim ovde? Otkud ja, znaš, ono, kao krenuo si... Da, uposio mašinu, nema. Da, krenuo si ono u ad manager i odjednom kao... Ti završio na kurirao, ono. Gledaš parave, kao, odjednom gledaš parave, Da, znači, mislim da to, da imaš tu svest šta ja trenutno radim. Ako ti trenutno konzumiraš, to znači da tamo neko drugi zarađuje pare. Od tebe. Jeste. Upravo tako, ti si ono data point neki. A ako si ti taj koji kreira sadržaj, neko drugi konzumira taj tvoj sadržaj, ti si onda osoba koja zarađuje. Tako da mislim da je važan taj fokus, ta svez šta ja trenutno radim dok sedim ovdje iza monitora. Tako da bih rekao to... Kao drugu stvar. Kao drugu stvar i kao treću stvar nekom mladom koji tek počinje, rekao bih da nije svako preduzetnik. To je ono što bih rekao da je... Ne mislim, znači ljudi koji gledaju ovu emisiju, mnogi od njih jesu i sad privlačiš tu publiku. Ali realno je da je pitanje da vi procenite da li ste vi spremni da uđete u tu vrstu, da li ste osoba koja dobro podnosi rizik. Da li ste u tom fazonu ili niste. I mislim da ne treba sebe forsirati. Neki ljudi jednostavno nisu i ne treba sebe da teraju. Mogu da budu super srećni kao u nekoj kao Star Principle, u nekoj odličnoj firmi da doprinose i da daju odličnu vrednost i to je sjajno. Uopšte ne mora svako da sad pati da se upoređuje tamo s nekim drugim. Steve Jobs. Jesi, sa tim fake životom da vi otvorate Instagram i vidite kao svi su srećni, svi lepo žive, samo vidi mene kako očajeva. Jeste, vidi mene, znaš, ti kad konstantno ti to... Sve je lepo. Sve je lepo, konstantno ti se pere mozak kroz te filtere, vidiš neku potpuno realnost, fake realnost. Ne možeš da prosuđuješ. Da, tako da mislim da čovjek treba da bude svestan toga i da, znaš, imate neke ciljeve, znate što hoćete da postignete, čitajte Brian Tracy, pojedi tu žabu, dobra knjiga. To je bombona, Brian Tracy generalno. Jeste. Mislim, treba da znate što hoćete da postignete i da shvatite da neko ko je uspešniji od vas nije nužno pametniji od vas, samo nešto rade bolje. Nešto zna. Jeste ili u boljem su tržištu. To je klasično, na primjer, ljudi koji se bave internet marketingom, ima toliko love u tom tržištu, zato što je mnogo lako napraviti taj kao value proposition. Daj ti meni $200, ja ću ti pokažem kako zaradiš 2000. Vrlo je logična vrednost koju daju. Da, vrlo logična. Znači ti daj 500, ja ću ti pokažem kako zaradiš 5000, 50.000, šta god. Dok kad prodajete neke druge stvari, malo je teže prezentovati vrednost. Jeste. Zato je dobra ova knjiga ovog Russella Brunsona i svih tih generalno copywritinga, jer umete mnogo atraktivnije da prezentujete to što imate. Jeste. Istu stvar bolje da prezentujete, plus vas copywriting uči da pravite mnogo bolji proizvod. Znači, rekao bih da copywriting kao jedan od glavnih skillova. Znači, vi umete da i proizvod bude mnogo bolji, a ne samo marketing tog proizvoda. Ste mnogo lakše da prodajete taj proizvod i da napišete bolje kopiju ako je kvalitetan proizvod, ponuda dobra, pola posla rešeno. Jeste. Če da staviš i četvrti, čuvajte se fake guru. Jeste. Ništa, pa znaš, onako malo smo se i ti ja isto umorili, ali to je otprilike to, držite se ljudi, ne dajte se. Hvala ti što si bio gost Biznis Priča, izašao si ljudi da vide da postojiš stvarno, kažem, ljudi su kupovali kurseve i bila je priča kao da li on postoji, da li se neko iza krije za njega, šta je to, koja je to priča, i evo ga Stefan Gajić. Ko je ne, rekao si prode maglu, ali najgušću. Jeste, da. Tako da hvala ti što si bio gost. Hvala tebi, hvala ti puno, sve najbolje svima, hvala vam što ste gledali i subscribeujte se obavezno. Idemo do 100.000. Da, idemo do 100.000. Motaj kablove, reži.